Ovo što ćemo sada vidjeti je pokušaj da se koliko je to bilo moguće rasvijetle okolnosti oko pogibije Mire Barišića. Prikupljanje materijala i informacija obuhvaća period od nekoliko godina, tako da neki intervju izvuče neaktualno. Situacija, metode i žargon su se tokom vremena promijenili, ali ovaj materijal je dokumentaran i svjedoči onome što se tada događalo. Tim više što su svi akteri još uvijek aktualni u raznim strukturama vlasti. 10. jula u dogovoru sa Nikolom Štedulom u Barcelonu je stigao Antonio Lekić. Nominalno on je član Hrvatskog državotvornog pokreta, pripadnik je antiterorističke jedinice u Lučkom, a u Barcelonu je došao po Miru i familiju da bi ih odveo u Hrvatsku. Lekić je također suradnik Josipa Perkovića, prijašnjeg šefa UDBA za Hrvatsku, čovjek koji između ostaloga organizirao pokušaj ubojstva na samog Nikolu Štedula. On tada obnaša funkciju savjetnika ministra obrane i šefa vojne obavještajne službe SIS. Do povratka Štedula u Hrvatsku za rad HDP-a u domovini bio je odgovoran Zvonko Popović, koji tada obnaša funkciju do predsjednika stranke. U akciji, koja je uslijedila ubrzo poslije Mirinog dolaska u domovinu, u kojoj je Miro izgubio život, sudjelovalo je još 14 osoba. Sa nekima od njih uspjeli smo razgovarati i dobiti informacije o tomu što se je u akciji dogodilo, a to su Antonio Lekić, Nikola Krišto, Ivica Drviš, Tvrtko Pašalić, Boris Prebeg, Ilija Babić, Ivica Krišto i Mladen Mustač. Također dvojica vodiča u Mirinoj grupi, Zrinko Šarić i Branimir Čirijak. Toj grupi su se pridružila dvojica pripadnika jedinice generala Rose, zvani Sabljo i Kelava. Kako ćemo vidjeti iz svjedočanstava ostalih sudionika, Antonio Lekić je bio taj koji je donosio sve odluke i bio apsolutni gospodar situacije. Miro je samo figurirao kao zapovjednik, ali je u praksi samo prihvaćao, čak i protiv svog vlastitog uvjerenja, odluke Antonija Lekića. Uz Lekića su glavnu riječ imali njegovi bliski suradnici Nikola Krišto i Ivica Drviš i Tvrtko Pašalić, koji su sve do nedavno obnašali visoke funkcije u SIS-u pod direktnom kontrolom Josipa Perkovića i Gojka Šuška. Pošto je Lekić došao po Miru u Barcelonu, zamolili smo ga da on prvi kaže kako su se stvari odvijale. Lekić je na intervju došao u društvu Drviša i Pašalića i ovako opisao slijed događaja. Pa Miru Barišića susreo sam prvi put na aerodromu u Barceloni, kad smo se dogovorili da Miro dođe u Hrvatsku. Tada sam ja išao u Barcelonu po njega i njegovu ženu i djecu. Tada sam ga prvi put u stvari vidio u životu. Međutim, kontakt kako sam došao s njim u svezu, dakle to je bilo preko Nikole Štedula, predsjednika Hrvatskog državotvornog pokreta. Najvjerovatnije je to bio dogovor između gospodina Lekića i predsjednika Nikole Štedula. Nikada se javno nije na sastanku HDP-a, u središnjici HDP-a govorilo o dolasku Mire Barišića. Više je to bila privatne naravi gospodina Lekića i predsjednika Nikole Štedula. Tijekom vremena moglo je se prepoznat da između njega i gospodina pročelnika za obranu Lekića postoje neke stvari gdje su se oni dogovarali jednom drugome zapravo na uho i mnogo stvari su zapravo između sebe radili. Možete nešto reći o njegovu dolasku u domovinu? Gdje ste vi išli po njega i kako ste ušli u Hrvatsku? Pa išli smo avionom najprije. Trebali smo avionom ići do Minhena, iz Minhena avionom do Graca i iz Graca smo trebali automobilom ući u Sloveniju pa u Hrvatsku. Međutim, kad smo išli avionom do Minhena, Barcelona-Minhen, služba sigurnosti na aerodromu je otkrila, stavljavši putovnicu od pokojnog Mire Barišića u terminalu je vjerojatno njegovo ime označeno. Poslije smo pitali kako, označili su ga sa desni ekstremist i tu smo zadržani jedno kratko vrijeme. Međutim, kad su nas ispitivali na aerodromu,
Prijetili su nam da će nas isporučiti u Jugoslaviju, a znamo da je već tada bio rat u Sloveniji ili zgotovljen jednim dijelom. Zgotovljen u tome da su se vodili pregovori u to vrijeme, a trebala je tada, koliko se sjećam, JNA otići iz Slovenije, imali su još neke svoje postrojbe po vojarnama. I naravno to je bilo nedopustivo da nas isporuče u Jugoslaviju. Rekli su nam da će nas isporučiti u Beograd. E, u tom trenutku moralo se nešto poduzeti. Ja sam dobio pravo da telefoniram. Rekao sam da ću telefonirati ženi. Iako žene nisam imao. Samo da dobijem to vrijeme da telefoniram nekom. Jer stvarno se radilo o sekundama. Nazvao sam Nikolu Štedula i rekao mu: mi smo ovdje u Minhenskom aerodromu, hoće nas isporučiti za Jugoslaviju. Očito sam se dobroj osobi javio radi toga što se je vidjelo da u 5 minuta su došli neki visoki dužnosnici njihove tajne službe i rekli da je to sve skupa nesporazum i da biramo zemlju u koju želimo ići. Onda smo im rekli da želimo u Hrvatsku, da sletimo na Plesa. E, rekli su tamo ne može. Onda smo tražili Sloveniju, nisu nam ni tamo dali. Na kraju su nam dozvolili da idemo u Austriju, s tim da neće dojavljivati Austrijancima ko smo. Dakle, onaj prvobitni put koji smo išli, krenuo je proceduralno i sletili smo u Beč. Već smo se dogovorili sa prijateljima, tamo su nas dočekali naši suborci koji su kasnije bili s nama u akcijama. I iz Beča smo krenuli put Mađarske. Iz Mađarske ušli u Sloveniju. U Sloveniji je bio rat. Na slovenskoj granici smo zadržani 1-3 sata. Provjeravali su isto radi toga što ni oni nisu vjerovali u to vrijeme. To je ipak 6. mjesec 1991. rat u zemlji. Neko ulazi u njihovu zemlju. Pustili su nas nakon 1-3 sata. Iz Slovenije smo ušli u Hrvatsku. I onda je sve dalje teklo glatko. Bio sam uključen u sami dolazak Mire od početka, jer je on najavio svoj dolazak i trebali su mu papiri, znači putovnica te bivše Jugoslavije, u to vrijeme je bila, jel? Kasnije je on rekao da mu je Manolić bio, da ga je pozvao i da mu je poslao putovnicu na njegovo ime i prezime. Međutim, Miro mu nije vjerovao, uzeo je tu putovnicu, ali je tražio od nas da mu mi napravimo putovnicu na drugo ime, da bi on ušao u Hrvatsku sa drugim imenom i prezimenom. Tako smo napravili. I on je poslao slike tu preko nekakvih veza. I napravili smo mu putovnicu na ime Božidar Smutalić. To je jedan naš prijatelj koji je bio u osiguranju predsjednika u predizbornoj kampanji. Putovnicu je napravio Nikola Lucić, sada djelatnik policijske uprave Zagreb. Za prenijet dokumenata smo isključivo bili zaduženi pokojni Zdeslav Turić i ja. Kad smo napravili dokumente, predali smo i Antoniju Lekiću i Ivici Drvišu, a oni su dalje proslijedili preko svojih veza do Mire. Nakon nekog vremena Miro je najavio točan dolazak. Došao je preko Njemačke, došao u Njemačku, tamo imao određenih problema u zračnoj luci, mislim da je Frankfurt ili Minhen, ne znam točno. S njim je bio još jedan momak, Hrvat iz Švedske. Njega su zaustavili, ne znam zbog čega, on je ostao. Miro je nakon par sati zadržavanja nastavio dalje. Jedna grupa ljudi je išla po Miru u Njemačku sa autom, jel? Išao je pokojni Mladen Mustač i još jedan, ne znam točno ko je išao. A druga grupa, mi smo ga čekali na
u Čakovcu, gore na ovom graničnom prijelazu. Mislim da je Goričan. Da, oni su ušli na Goričan. Tu imao neki sitnih problema sa tom carinskom policijom. Tako da je on svoje prave dokumente, jer je se bojao pretresa, da će i policija pretres, pa je imao je novine i onda je u te novine stavio svoju putovnicu na svoje ime koja je bila na ime Miro Barišić. Gurnio je ovome portiru, ovome stražaru koji je bio na... tako da je njima ostala ta njegova putovnica, a sa ovom je ušao. I moj prvi kontakt je bio u Čakovcu, tamo u jednom restorani smo sjeli, popili piće. Prvi put se upoznali i produžili smo za Zagreb. Kad smo došli u Zagreb, Miro je već imao pripremljen gdje će biti stan. Smjestili smo ga u stan. Čuvali smo ga. Niko nije znao za taj stan i gdje je bio, jel? I pošto je već rat bio u Sloveniji, a vidjelo se da će početi brzo i u Hrvatskoj, odlučili smo da formiramo jednu jedinicu koju će Miro voditi, a koja bi bila pod Ministarstvom obrane. Nismo znali kom je vjerovati, tako dogovarali smo se. Pa smo se ipak odlučili da to povjerimo Vici Vukojeviću i Gojku Šušku. Da mu kažemo da je Miro tu i to smo i učinili. Jel? I ubrzo nakon toga smo se sastali i sa Vicom i sa Gojkom. Sastanak je bio u Vili Zagorje, na današnjim ovim, danas njom. Znači gore gdje boravi predsjednik, jel? Vila Zagorje, bivša Titina. Gore smo se našli s njima, kratko se dogovorili. Miro je otišao s njima u kratku šetnju i nakon šetnje je rekao da je sve dogovorio, da je dobio dozvolu da formira svoju jedinicu i što mu bude potrebno da napravi spisak, jel, potreba. Nakon par dana mi smo napravili spisak potrebnog naoružanja, opreme. Imali smo nakon toga kraće pripreme. Ljudi su obučavani za takve akcije koje je Miro predvidio. I uoči samog polaska Miro ima još sa Martinom Špegeljem, jer je u to vrijeme Martin Špegelj bio ministar obrane. Išao je s njim na večeru i bio je neki bivši pukovnik Perković, neki tako. Neki koji je u Sloveniji bio u ratu i tako u to vrijeme. Ne znam kako mu sad točno ime. I po kasnijem pričanju Miro je rekao da mu je Špegelj rekao da bi bilo najbolje da Miro sa svojim jedinicom krene u Knin. Znači, planirala se likvidacija Mile Martića. Analizirajući ovo što je do sada rečeno, možemo odmah konstatirati grube neistine i kontradikcije, očito svjesno konstruirane, koje karakteriziraju čitav slučaj Miro Barišić. Lekićeva tvrdnja o događajima na Münchenskom aerodromu je netočna. Mi smo preko njemačke policije dvostruko provjerili ovo što Lekić tvrdi i njemačka policija niječe da se nešto tako uopće dogodilo. Čak šta više, Miro tada nije uopće bio uveden u kompjuterski sistem njemačke policije. Specijalno je netočna tvrdnja da se je on obratio Nikoli Štedulju da bi ova intervenirao kod njemačke policije, jer je tada Štedulj još uvijek bio interniran u Škotskoj i možemo se pitati sa kojim autoritetom bi Štedulj mogao davati naređenja njemačkoj policiji. Nikola Krišto u svom opisu događaja navodi činjenice koje ne odgovaraju istini i koje daju potpuno krivu sliku slijeda događaja. On svaljuje odgovornost na osobe koje ne samo da nisu postupile, kako Krišto tvrdi, nego su se tome protivile. Tvrdnja da je Manolić pozvao Miru u domovinu ne odgovara istini.
Tvrdnja da je jedinica formirana pod Ministarstvom obrane i da ju je vodio Miro Barišić ne odgovara istini, jer su je formirali Gojko Šušak i Vice Vukojević, koji tada nisu imali ništa sa Ministarstvom obrane. Šušak je tada bio ministar za iseljeništvo. Miri nije nikada dana mogućnost ni da odlučuje, ni da vodi tu jedinicu. Oni se nisu obratili ministru obrane, što bi bilo logično. To je učinio Šušak samo forme radi. I na kraju, najgrublja istina koja daje potpuno krivu sliku kako namjera i tako i odgovornosti. Krišto tvrdi da je Miro od Špegelja dobio naređenje da ide na Knin i da je sa njim bio na večeri. Špegeljeva namjera je bila potpuno suprotna, a Miro i Špegelj nisu bili na večeri. On je naprotiv bio na ručku sa Šuškom, a na večeri sa Josipom Perkovićem, koji je bio stvarni organizator ovih akcija, stajao pozadini svega. On, Perković, kojega Nikola Krišto naziva tamo neki Perković. Niti sam ja poznavao Barišića, niti sam ja tražio da on dođe u zemlju, niti poznajem toga Lekića o koga vi spominjete, niti da sam mu dao pasoš. To je najočitija laž. Znači da se sa mojim imenom želi skrenuti ipak pažnja od stvarno onih ljudi koji su prije svega imali kontakte sa Barišićem, ja nisam nikakve kontakte imao sa Barišićem, koji su ga doveli u zemlju i koji su ga poslije toga poslali na bojišnicu gdje je poginuo. Dakle, to je sve išlo mimo mene, mimo moga ureda. To se može istragom isto tako dokazati. Kako je moguće da su Šušak, Vukojević i Perković mogli poslati Barišića u akcije protiv volje i instrukcija ministra obrane, tada generala Špegelja? To samo dokazuje da je postojala jedna druga linija, jel? Ne linija redovnih organa državne vlasti. Jer normalno bi bilo, ako se takvog čovjeka dovodi u zemlju, da šef obavještajne službe, to sam bio ja, mora znati za takve slučajeve. Oni su mimo legalni državni organa doveli Barišića u zemlju, tu ga sakrivali jedno vrijeme ilegalno i onda ga istom poslali na bojišnicu. Dakle, bez ikakvog našeg učešća, odnosno mojeg znanja. Ja sam već kad je on poginuo, doznao da je on poginuo i da je sahranjen ilegalno na Mirogoju. Perković, Šušak i Vukojević su odlučili o Mirinoj sudbini. Da li su oni to mogli napraviti samostalno, bez ičije intervencije sa strane? Da, to se moglo dogoditi po njihovoj naredbi, ali je svakako šef države o tome morao znati nešto. Jel? Ako sam ja mimoiđen, možemo pretpostaviti da je šef države mimoiđen, ali mislim na kasnije odnose koji su se razvili između ministra obrane i predsjednika države, da mogu debelo sumnjati da je ipak postojala veza i u tim slučajevima. Jednostavno, on nije, makar smo se dogovorili oko toga da bi trebao biti u nekom od nekim našim centrima za izobrazbu vojnih kadrova, to se očigledno nije dogodilo. Zašto se to nije dogodilo, ja teško mogu da sudim, jer sam ja sam krajem tog mjeseca podnio neopozivu ostavku i ne znam šta se događalo. Kako je on otišao, po čijem nalogu i kako se čitava stvar sa njegovim životom odigrala, to ja ne znam. Da bi dobili što potpuniju sliku onoga što se kasnije dogodilo, saslušat ćemo svjedočanstva i ostalih članova grupe. Miru Barišića sam prvi put susreo po dolasku u Hrvatsku, odnosno sačekao sam ga na granici prilikom njegovog dolaska. Kakav je dojam ostavio Miro Barišić na vas? Pa to je teško opisati riječima, ali kada bi mogao doživiti da a ne znam, to je, mislim da samo tako Isusa da bi mogao doživjeti. Odnosno, uopće ga nisam takvog očekivao. To je bio jedan vitez i kojeg sam smatrao, ne znam. Doživio sam ga ono kao istinskog prijatelja i odmah je bio jedan
odnos uspostavljen da je to teško opisati. Isti dan kad je i Miro krenuo i krenuo sam i ja. Međutim, pošto sam bio u legiji stranaca i tako, nisam odmah mogao napustiti to, tako da mi je trebalo dan dva dok nisam pobjegao. Kada sam pobjegao, prve kontakte s Mirom sam u Zagrebu sprovodio i najviše sam vremena s njime provodio u Zagrebu. Tu smo puno razgovarali o tome da bi bilo najbolje otpočeti rat u samom Zagrebu. Po meni i mojoj procjeni to je bilo ključno pitanje cijelog ovog rata. Tu je Miro meni sve to odobravao i tako. Ja sam već u jednu ruku mislio da će to i biti tako. Onda još višem prilika sam ugovorio, ako već nećemo ići u Zagrebu, kad sam vidio da se neće u Zagrebu ići, da trebamo ići na masovnost. Isto tako Miro je to sve odobravao, ali putem raznih okolnosti desilo se da je on išao na razgovore sa Perkovićem, Josipom Perkovićem, Šuškom i tako razno raznim ljudima iz bivšeg sistema. Gdje su oni, ne znam na koji način, ali pridobili su ga da se ide u akcije koje su normalno značajne, ali nisu značajne za čovjeka kao njegovog kalibra koji je značio za hrvatski narod jako puno. Hrvatski narod, samo na njegovo ime, mogli smo imati članova i vojnika koliko god smo željeli. A ovo je stvarno po meni bila besmislica ići u takve akcije, ali kad je Miro već to prihvatio, ja sam odlučio ići s njime, pa makar i bilo ići ravno na metak. Mi smo Miru Barišića najprije smjestili u jedan konspirativni stan. U tom konspirativnom stanu jako malo ljudi je znalo gdje se on točno nalazi. Upravo da bi se izbjeglo mogućnost da bi došlo do izdaje, da bi došlo nekoga, znali smo koliko on vrijedi, koliko je važan čovjek za hrvatsku državu, a i za sam narod, jer je bio moralna ona pokretačka snaga kod svih mladih ljudi, a spremali smo se na rat. Dakle, izuzetno je važan bio kao osoba koja je potrebna Hrvatskoj. Tu smo u tom stanu bili jedno 10 dana, krenuli smo s jednom intenzivnijom obukom spremajući se za rat, da ćemo ići negdje ratovat, i stupili u kontakt sa službenim vlastima. Stupili smo u kontakt sa ministrom iseljeništva tada, Gojkom Šuškom, i pomoćnikom ministra u MUP-u, tada gospodinom Vicom Vukojevićem. Dogovor je bio u Vili Zagorje i tamo je moj zapovjednik, sada pokojni Miro Barišić, dogovorio sa Gojkom Šuškom i Vicom Vukojevićem određene zadaće koje mi moramo raditi. Dakle, dobili smo za pravo da Miro napravi postrojbu za posebne namjene Ministarstva obrane, gdje ćemo biti podređeni Ministarstvu obrane i gdje ćemo otići na teren i vršiti diverzantske akcije. Tako jednog dana, sasvim iznenada, imao sam jednu sjednicu svog kabineta i najavljen je gospodin današnji ministar obrane, gospodin Šušak, je najavio da će doći s jednim gospodinom, da me želi upoznati, da želi čuti moja uputstva o tome što bi trebalo i raditi. I zaista za 20 minuta došao je gospodin Šušak i Miro Barišić. Čovjek kojeg u takvom stanju nisam očekivao. Glatko, fino i izbrijan, podšišan. Lijepog vanjskog izgleda, snažan, atletski građen. On je vrlo malo govorio. Tek toliko da mi kaže koje su njegove kvalifikacije, koje su njegove mogućnosti. I one su se uklapale potpuno u moju koncepciju uporabe ljudi koji su vrlo vješti u vojnim disciplinama. Gospodin Šušak isto tako vrlo malo govorio,
A onda sam ja izložio naše programe obrane Hrvatske. Izložio sam da imamo 3 do 5 naših centara za obuku u kojima se obučava negdje oko 2500 do 3000 naših zapovjednika, malih zapovjednika, niskih i onih sa visokim obvezama u vojsci. To je bilo Rakitje, to je bio Zagorje na 3 mjesta, Kumrovac, Vinica, Zabok i tako dalje. Tako da sam ja, obzirom na njegove kvalitete i kvalifikacije, njega zamolio da on djeluje i na psihofizičkom uzdizanju naših novih mladih zapovjednika, a istovremeno i stručno obrazovanje u tim centrima za obuku i za doobuku, oni koji su već nešto znali od svega toga. I on se složio s tim potpuno i ja sam rekao da su tu i Ante Rosso, Filipović i niz tih drugih koji su već od nekoliko mjeseci radili po tim centrima. Mi smo se dogovorili, rekli smo kakav je njegov status u Hrvatskoj. To je po prvi puta da ne mora da se ni sakriva, niti da brine o svojoj osobnoj sigurnosti, nego je sada u funkciji zajedničke obrane Republike Hrvatske. Usprkos dogovora sa generalom Špegeljom, dogovoreno nikada nije ostvareno. Pitanje je također zašto je izmišljen incident na Minhenskom aerodromu. Da li se je htjelo izbjeći Mirin javni dolazak u Hrvatsku, a time i interes javnosti u njegovoj sudbini? On je u jednom trenutku našeg razgovora rekao da je ipak ga srce vuče na jug, u njegov kraj, da bi htio da ga vidi. Ali mislim, ako se dobro sjećam, ja sam odgovorio da to može, ali samo radi informacije, radi posjeta prijateljima, poznanicima, svoju obitelj ako i tamo nekoga ima, ali iza toga bi trebao biti na mnogo odgovornijem i većem mjestu nego što je sada bavljenje tamo mikrosituacijama na jugu oko Knina, oko njegovog rodnog mjesta i tako dalje. Poslije razgovora sa Špegeljom, Šušak i Vukojević su predali Miru Josipu Perkoviću, koji je od njih dobio naređenje da organizira sve ono što se je kasnije dogodilo. Pitanje je sa kojim autoritetom i u ime koga su Šušak i Vukojević manipulirali sa Mirom Barišićem mimo volje i instrukcija ministra obrane i zašto je on predan u ruke čovjeku koji mu je do jučer radio o glavi. Pošto se nije smjelo znati da na koji način da idemo kao treba biti tajna akcija, uzeli smo bolovanje u antiterorističkoj jedinici i pristupili Miri. Prije što smo krenuli, imali smo kao, išao sam na jedno odgađanje, tako da samo da se isproba, da šta ja znam. Naoružanje koje smo dobili i koje smo imali sa sobom i među sam da se upoznao oni koji se nisu poznavali. Na večer prije odlaska iz Zagreba, Josip Perković je upriličio večeru za Miru i neke članove grupe o kojoj Nikola Krišto i Ilija Babić kažu sljedeće. Dakle, moj prvi kontakt s Perkovićem bio je na večeri u starom Puntijaru u Gračanima na kojoj su bili prisutni pokojni Miro Barešić, Josip Perković, jedan njegov suradnik, mislim da se zove Krešo, Nikola Krišto, Tvrtko Pašalić, Antonio Lekić i ja. Nisam siguran da li još ko je bio još od nazočnih, znam da je bio još neko. Uglavnom, na toj večeri bila je ono kao opuštena atmosfera jer je sve drugo već bilo pripremljeno, dobili smo oružje, dobili smo
lažne dokumente koje nam je priredio Perković za ja sam dobio lažnu osobnu kartu, dobio je Nikola Krišto, Antonio Lekić, mislim Ivo Drviš i nisam siguran da li je, 6 komada ja mislim da je bilo sve skupa pripremljeno. Na toj večeri je bila tako malo opuštena atmosfera, razgovaralo se, u kojoj je zapravo Perković onako vodio glavnu riječ. On je, razgovaralo se o tome i pri kraju večere pokojni Miro mu je rekao da smo mi jedna grupa, ali da on ne smatra da smo mi jedini sudionici te grupe koje on poznaje i da zapravo ako bi slučajno mi došli na pomisao da je bilo slučajno izdaje s njegove strane, da bi on bio likvidiran. To je bilo neposredno prije našeg polaska iz Zagreba, znači kad smo se pripremali za teren, sastali smo se na večer negdje u starom Puntijaru, u Gračanima. Na jednoj večeri tako, na kratkom dogovoru, bio je prisutan Josip Perković, jer je on bio osobno zadužen za nas. U slučaju da nam bilo što treba, on je to trebao osigurati, jel? Znači Josip Perković, Miro Barišić, Antonio Lekić, Tvrtko Pašalić i ja. I mislim da je još je neko bio, ali ne mogu sad točno to, ne mogu sjetiti. A vani na parkiralištu je Josip Perković svog sina, Sašu, također ostavio da vidi kao da li nas neko prati, jel? Što je kasnije on potvrdio da mu izgleda, da mu je mali rekao kao da nas je neko pratio i tako. A za vrijeme same večere bili smo slikani pod neko društvo koje je od nas bilo neki par metara. Bilo je žensko, muško, tako mješovito. I ja sam baš pitao Perkovića jer sam vidio da sjevaju blicevi. Sam rekao šta ovo znači, izgleda da nas slikaju. Na što je on rekao, ma kaki, to neki slave kao. Nešto slave kao pa se slikaju tako. Da smo to preko toga prešli. Ako je riječ o opremi same grupe, recimo pitanje logistike, naoružanja, ko je sve tu bio pri ruci i odgovoran za to? Pa za logistiku je bio zadužen Josip Perković, isključivo. Jedini on. Sljedećeg dana, 18. srpnja 1991. grupa je krenula na područje budućih akcija, a to su zaleđe Zadra i Šibenika. Dogovor je bio da njihova baza, planovi i identitet ostanu tajni. Usprkos toga, oni su stupili u kontakt sa ljudima koji su protiv dogovora bili uključeni u njihove akcije i imali presudan utjecaj na sve što se kasnije dogodilo. Martin Dražina, poslije slobodnih izbora predsjednik izvršnog vijeća općine Zadar, prije izbora radio u SUP-u, a po nekim informacijama i za KOS. Siva eminencija, koja je tada, iako bez ikakovih formalnih funkcija, bila u pozadini svega. Đuro Župan, zapovjednik antiterorističke jedinice Zadar, tu postavljen od Martina Dražine, doveden iz Niša, gdje je bio pripadnik takozvanih niških specijalaca. Ivan Brzoja, šef policijske uprave Zadar, tu postavljen od Martina Dražine, na to mjesto doveden iz Knina, gdje je bio šef vojne sigurnosti. Oženjen sa Srpkinjom, po informacijama koje smo dobili po dolasku na tu funkciju, dovodio je Srbe na važna radna mjesta u policijskoj upravi. Marinko Klapan, vlasnik restorana pod Borikom, konfident Martina Dražine, Ivana Brzoje i Đure Župana. Joško Barišić, brat Mire Barišića, u čijoj kući su se nekoliko puta sastajali i koji je bio svjedok nekih događaja. I Ante Barišić, Mirin rođak u čijoj kući u Dragama je bila njihova baza, pohranjeno oružje i odakle se je kretalo u akcije. Što se tiče samog dolaska Mire Barišića, on prvi njegov korak koji je stupio na tlo Draga je bila moja kuća. A ja tog dana, odnosno te večeri kad je došao, ja sam bio kod njegove žene na terasi i ona je bila u kući. I ja sam ga s terase vidio kad je dolazio. Što se tiče samog njegovog
njegovog boravka ovdje na ovom području. Koliko ja znam, boravio je negdje u Vodicama. Sa sigurnošću ne mogu tvrditi gdje točno, ali posumnjam, čini mi se da kod tvrtka Pašalića. I on je s menom kontaktira, puno reći svaki dan, jer ne mogu se sad ni sjetiti, ali često. Jer sam ja imao svoj dućan u Dragama na autobusnoj stanici, a on je često putovao za Zadar, tako da je ovaj, da me kad god me sreja, da bi se zaustavio i popričao sa mnom i tako. To bi bilo za sada toliko, što se tiče samog boravka njegovog. Možete li malo više opisati boravak? Koliko ja znam, on je jedan dan samo bio ovdje, cijeli dan u Dragama kod svoje kuće. I jednu večer smo bili kod njegovog brata, od tu istu prvu večer kad je došao u Drage. Bili smo cijelu noć kod njegovog brata dole u Novo naselju i tu smo pričali i tako, zezali se malo, prisjećali se njegovi mladi dana i on se sjeća ovako svoje rodbine i prijatelja, poznanika i toga. Onda sam ja Mira pozvao da dođe u moju novu kuću pored mora. Bila su isto četiri njegova vojnika pored njega i sjedili smo na balkonu, pričali malo i zabavljali se uz neku ribu i ja mislim da je bilo i pršuta. Onda se ja Miru isto napomenio i rekao sam mu: Miro, čudni ljudi dolaze i pitaju i čudna kola dolaze u selu i okolo kuće pitaju za tebe i tražu di si. Tako da sam mu ja u momentu jednom isto rekao: Miro, još nije sve u redu, ima komunista puno, pripazi se, ne vjeruj nikome. To je bilo dva dana prije njegove pogibije. Koga se sjećate? Koji ljudi su s njime dolazili kod vas i što ste zapazili u odnosima tih ljudi međusobno? A gospodin Toni Lekić je puno dolazio isto u staru kuću kod Slavice. Nako poslovno nije čak ni želio ni da razgovara sa familijom ni nikakvih razgovora niti pitanja nije postavio. Jednostavno je došao kod Slavice i otišao poslije par minuta. Vi ste rekli da od svih ljudi koji su vama dolazili ili koje ste vidjeli u društvu sa Mirom, Lekić i Drviš su bili ti koji su držali ostojanje od vas, koji nisu rado govorili, koji su šutjeli, koji su samo posmatrali situaciju oko sebe. Nisu se ponašali kao ostali članovi grupe. To je, oni su kao kasnije gledajući bili kao ti ljudi koji su vođe grupe bili i glavni, ja mislim, u toj grupi. A slušajte, možda je u samom momentu moja pitanja nisu ni dolazila sa moje strane, a oni su me čudno promatrali, možda su i tražili neka pitanja da bi pitao, ali po ponašanju isto nisu željeli razgovor sa mnom, ni a ja mislim i sa drugima isto. I po pričanju drugih vojnika bili su jako šutljivi, Ivica Drviš i Toni Lekić, tako da u pojedinim pitanjima i razgovorima sa ostalim vojnicima da isto nisu bili baš dovoljno zadovoljni sa Lekićem, zato što ništa nije ni govorio u vezi akcija ni situacije, jednostavno samo naređenja i dalje ništa. Od 18. srpnja, kad su došli na područje Zadarskog zaleđa, izvršene su dvije manje akcije. Miniranje benzinske pumpe u Benkovcu i miniranje dalekovoda. Miro nije sudjelovao ni u jednoj od ovih akcija. Ova pak treća akcija, koja je trebala biti izvedena 1. kolovoza napadom na neke bunkere kod sela Miranja, bila je naređena kao i ostale od Antonija Lekića, a ne od Mire Barišića, kako to Lekić, Nikola Krišto i Drviš tvrde. Iako Lekić i Nikola Krišto također tvrde da su od Perkovića dobili sve potrebno naoružanje, oni sad pred ovu treću akciju u kojoj je trebao sudjelovati Miro Barišić, na jednom tvrde da im treba dodatno naoružanje. Za tu akciju falilo nam je nešto dugog oružja, jer smo uglavnom krenuli sa kratkim oružjem. I onda smo se, kad smo iz Zagreba krenuli, imali smo preporuku od nekih ljudi da u slučaju potrebe da se obratimo Đuri Županu, koji je bio zapovjednik specijalne policije u Zadru.
I tako smo učinili, došli smo dole u Zadar, obratili se Đuri da nam trebaju neke puške i tako. Đuro je odmah prepoznao Miru. U svom izvještaju Ministarstvo obrane Republike Hrvatske Lekić detaljno opisuje preuzimanje opreme koja je specijalnim transportom stigla iz Zagreba. Da li je moguće da u toj pomno planiranoj opremi nije bilo tako osnovne stvari kao puške? Kako sav materijal nije mogao stati u automobile, dogovorili smo se da se naknadno uputi još jedan kombi koji bi prebacio preostalu opremu na mjesto koje smo mi odredili. To je punkt broj 1. Vrijeme odlaska iz Zagreba, put kojim ćemo se kretati, mjesto na kojem ćemo se stacionirati, odredili smo i organizirali sami. Stacionirali smo se na punktu broj 2 i razmjestili se u manjim grupama u 4 obiteljske kuće. Osobe koje su naknadno dovezle kombi sa opremom predale su nam ga na punktu broj 1 i tu pričekale da im vratimo kombi koji smo mi uzeli i istovarili na drugom mjestu. Filipović je znao da idemo za dole Zadarsko, jel, zaleđe i dole otprilike Dalmaciju. I onda je rekao u slučaju ako se nađemo u nekoj neprilici da nam nešto treba, da se moramo Đuri Županu obratiti za pomoć, na što je on on je nazvao Đuru Župana, ne znam da li ga je dobio, a nama je napisao jedno pismo za, kad se javimo Đuri Županu, napisao ovo su moji ljudi, jel? Dole se potpisao, jel? Napisao preporuku za nas i kad je došlo vrijeme da nam je zbilja trebala neko oružje, obratili smo se, otišli smo Đuri Županu. U ljeto 1991. bio sam u policijskoj upravi u na jednom referiranju kada me izvijestio jedan od mojih pomoćnika, Svemir Vrsaljko, da me traži jedan zapovjednik iz Zagreba. Na što sam odgovorio, neka malo pričeka. Nakon toga uslijedio je drugi poziv i rekao treba, ja kažem, slušaj, ako ima vremena, neka dođe do policijske uprave. I stvarno u jednom dosta kratkom roku, ja sam bio u kancelariji kod načelnika, pojavio se je Vrsaljko sa upratnji nekoliko mladića. I predstavio, digao se jedan Stasić zgodan momak, plave pročelavče, one ćelavosti, plave kose, izbrijan, u smeđim hlačama, mislim da je bio tad. Predstavio se kao zapovjednik i dao mi je jedno pismo. Otvorio sam to pismo, u njemu otprilike je pisalo ovako, prijatelju, ovome čovjeku pomogni kao da sam ja u pitanju i potpis Miljenko Filipović. Ja sam sa Filipovićem prethodno nekoliko puta kontaktirao na terenu, imali smo dobre kontakte, pa vjerojatno to bio povod zbog čega je to i napisao. Kad sam pročitao to pismo, spremio sam ga u džep i zamolio dečke da odemo u drugu prostoriju i rekao izvolite dečki šta vam treba. Tražili su, mislim da su bile u pitanju poluautomatske, bile su poluautomatske puške ili nekoliko dugih cijevi je bilo u pitanju, što sam ja mogao dati i obećao dati. Nakon toga neko iz grupe, jedan mladić, vjerojatno primjećujući da ne prepoznajem fizionomiju, je rekao, dobro, predstavi se čovjeku. Tada je taj mladić, visoki plavi, kratko ošišan, pružio mi ruku, rekao, Miro Barišić. Za mene je to, možete misliti, jedno iznenađenje, bilo jedno frapantno iznenađenje. Međutim, mi se nismo mislili predstavljati pravim imenima Đuri Županu, jer je takav dogovor bio sa Filipovićem, da Đuro Župan ne zna ko smo, ni da je to Miro. Ali kad smo došli kod Đure Župana, on je prepoznao je Miru, razumiješ? I još je rekao kao ja znam da ste ovdje na ovom terenu kao, i samo čekam da mi se javite, kao čekao sam da mi se javite. Znači on je već znao, sad od koga je znao to, da li ga je Filipović dobio ili nije dobio, to ja ne znam. Nakon nekoliko sekundi, prvo što je bilo, rekao sam dečki šta još mogu napraviti za vas, ništa nisu rekli, ne treba, ništa nije bilo potrebno više, osim što sam rekao, mogu li vas pozvati bar na večer. Na što su momci pristali, odmah su momci pristali, nakon toga smo se rastali, oni su vjerojatno otišli svojim putem. Ja sam otišao u kancelariju kod načelnika, gospodina Brza, i rekao, nevjerojatno, nećeš vjerovati koga sam upoznao. Kaže, koga si upoznao? Ja kažem, ne, upravo ovaj mladić koji je bio zapovjednik iz Zagreba, tražio od nas pomoć i tu, tu se radi o Miru Barišiću. Naravno, bio sam i ponosan i sretan što sam ga upoznao i zatečen. Naravno, da sam u tom trenutku prvo i osnovno što sam mogao da obavijestim njega, nakon toga obavijestio sam gospodina
Marinka Klapana, za kojeg sam smatrao, dan danas smatram da je čovjek u redu, bio je pripadnik rezervnog sastava i čovjek od povjerenja, da pripremi večer za tu večeru, ne govoreći mu još o komu se radi, je li? To se saznalo kroz večer. I obavijestivši o tome svoje pomoćnike koji su prisustvovali na večeri i gospodina Martina Dražinu, mislim da u to vrijeme već nije bio predsjednik izvršnog vijeća, da je napustio. Kako ste vi dospjeli do te večere? Ko vas je pozvao? Pa ovako, to je dobro pitanje, jer postavit će se pitanje zašto sam ja uopće u kadru, jel? Ja sam 90. i 91. od 6. mjeseca 90. do 1. srpnja 91. obnašao funkciju predsjednika izvršnog vijeća za općinu Zadar. Upravo u to vrijeme, zbog nesporazuma u stranci i zbog određenih pritisaka, ja sam podnio ostavku. Tako da me je Đuro Župan pozvao na večeru. Smatram ponajviše iz tog razloga što sam ja osobno sudjelovao kao tadašnji, odnosno bivši funkcionar, u formiranju jedinice, specijalne jedinice ili jedinice za posebne namjene. I inače, kroz tu 90. koja je bila vrlo dramatična, bavio sam se zapravo sadašnjim SUP-om. I vjerojatno je to, ne vjerojatno, nego sigurno je to razlog, dakle, moja funkcija i angažman u tadašnjem SUP-u je bio i razlog zašto sam ja pozvan na večeru kod Marinka Klapana, gdje je bio i Miro Barišić. Dakle, ovdje u ovom restoranu, čiji je vlasnik čovjek od povjerenja Marinko Klapan, sastali su se Đuro Župan sa pomoćnicima. Martin Dražina, šef policijske uprave, Ivan Brzoja, vlasnik restorana Marinko Klapan, neizbježni Lekić i Nikola Krišto, te Miro Barišić. Na kojoj osnovi je funkcionirala konstelacija Župan, Klapan, Dražina i Brzoja, nije sasvim jasno, ali kako ćemo vidjeti, oni su tvorili jednu kompaktnu grupu i bili su svi angažirani u događajima oko Mire Barišića, iako ih formalno za to nitko nije ovlastio. Naprotiv, oni o tome nisu trebali ništa znati. Negdje, čini mi se, mogu pogriješiti u datumima dan prije ili poslije. Negdje, čini mi se, 27. ili 28. 1991. godine moji prijatelji su doveli Mira na večeru kod mene u moju gostionicu. Ti prijatelji, to je bivši načelnik policijske uprave Zadar, Ivan Brzoja. Onda sa njim u društvu je bio dotadašnji predsjednik izvršnog vijeća Martin Dražina i zapovjednik specijalne jedinice policije pri policijskoj upravi u Zadru, Đuro Župan. U situaciji kad dobijete takvog jednog čovjeka kao što je Miro Barišić za stol, sa čovjeka sa takvim jednim iskustvom, pedigreom i takvog jednog borca, zasigurno je da smo svi skoncentrirano slušali svaku njegovu izjavu, svako njegovo mišljenje o svemu skupa i čavrljalo se o sasvim normalnim temama. U principu su to bile teme kako ćemo proći sa četnicima, šta se misli, kakva je koncepcija, jesmo li dovoljno jaki, hoćemo se uspjeti oduprijeti. Ono zašto sam kroz vrijeme vidio da sam optužen o nekakvoj opstrukciji, znači da sam ja kroz tu večer takvog jednog čovjeka sa takvim jednim ogromnim iskustvom, koji je 20 godina besprijekorno odupreo svim obavještajnim službama, UDBA, KOS-u i vanjskim vjerojatno službama, da ga ne observiraju, da sačuva glavu, da sačuva svoj identitet i da u jednoj bespoštednoj borbi preživi, mislim da je u najmanju ruku ludost i idiotizam. Da sam u roku od 2 sata takvog jednog iskusnog čovjeka koji me zasigurno prvi put vidi i koji me prethodno u policijskoj upravi vidio 15 minuta, mislim da nije bilo ni 15 minuta, to mogu procijeniti sami ljudi. Da sam ga uspio observirati na toj večeri, saznati sve njegove zadatke, sve njegove namjere, observirati, znači potpuno, i nakon toga, kako egzekutori kažu, izdati, mislim da to graniči sa ludilom. I tu smo sjedili večerali, lijepo se zabavili, popričali, Miro nam je ispričao neke dogodovštine iz svoga života.
Nakon jedno sat vremena su se povukli su se Đuro Župan i Miro su se povukli od stola na jedan tako njihov razgovor kojemu mi u tom trenutku nismo kao trebali prisustovati. Tu smo s njima večerali i onda je Đuro pozvao Miru i pitao ga gdje će biti akcija, jer da navodno i on ide sa svojim ljudima u akciju, da se ne bi nigdje sudarili u brdima po noći i tako. I Miro mu je točno rekao kad će biti akcija i gdje će biti akcija. To je bilo dva dana prije akcije. I znači sutra dan je opet izvršeno izviđanje gdje je trebala biti akcija u tom selu. Sve je bilo u redu, sve je bilo normalno. I tako da smo mi sljedeću noć, negdje oko 11 sati, krenuli na mjesto izvršenja akcije. Jel? Nakon to, večere, nakon naših razgovora, pričali smo o nekoliko tema. Između ostalog, je istina da smo se u jednom trenutku, pričavši o ovome i onome, pošto je tu bilo i moji pomoćnika i sve ostalo, u jednom trenutku smo stali unutar, sjedili smo ispred na terasi, mislim da je to nekoliko minuta, sjeli smo unutra, stvar je bila isključivo i jednog informativnog karaktera, bez ikakve, baš bez ikakvog smisla za bilo kakvu obstrukciju, jer pretpostavljam da i da je neko htio, vrlo bi teško napravio obstrukciju na takvom čovjeku. S obzirom da je u pripremi bila akcija Rašeljka, ja ne znam da li ste vi čuli za tu akciju, ako niste čuli, onda je to zasigurno greška nekih drugih većih vojnih organa. Pitao šta je, kako je, u kom smislu, ide li na teren, kako će se akcija vršiti, ne u smislu akcije, nego jel mu još nešto treba. Stvar je bila potpuno, potpuno informativno karaktera. Na večeri kod Marinka bio je s vama i Đuro Župan sa pokojnim Barišićem. Da li je Župan razgovarao sa Mirom na samu te večer, ako se sjećate? Pa sjećam se, jer mislim da je tako susresiti jednu slavnu ličnost da ostaje u sjećanju. Mislim, ne mislim, nego siguran sam da ništa na samo Đuro Župan nije razgovarao, osim što smo se na kraju pozdravili. Nikakvog posebnog razgovora nije bilo, a niti, bar za tim stolom, za tom večerom, nije bilo govora o nikakvoj akciji. Pritisnut pitanjima, Đuro Župan samo nekoliko trenutaka kasnije ipak niječe ono što je malo prije rekao. Odgovorno tvrdim i potvrđujem. Ni jednog jedinog momenta nisam znao ni sektor, ni vrijeme, ni način, ni smisao, ni zadatak, gospodine Barišić. Miro nam je između ostalog za stolom nam je pričao o akciji koju je napravio par dana prije toga ili dan i dva prije toga, jer je prije toga je bio u Benkovcu u izviđanju i usput, po priči te od te večere, usput je, dok je išao u izviđanje, napravio je i neke akcije. I akcija za koju ja znam, to je miniranje benzinske pumpe crpke u Benkovcu. U isto vrijeme, iz kasnijih saznanja, u isto vrijeme je napravio i izviđanje za sljedeću akciju koja je trebala uslijediti par dana nakon toga. I sa tom akcijom, koliko znam, bili su upoznati u policijskoj upravi Zadar, međutim, u policijskoj upravi Zadar je bio upoznat Ivan Brzoja, jedna, po meni, vrlo kvalitetna osoba i jedan pravi, iskreni domoljub Hrvat i tako. Marinko Klapan dakle tvrdi da je Miro pričao o nekim akcijama koje je on navodno izveo, kao na primjer miniranje benzinske crpke u Benkovcu, te izviđanje za sljedeću akciju. Sumnjamo u istinitost ovih tvrdnji jer su akciju u Benkovcu izvršili Ivica Krišto i Ivica Drviš. A što se sljedeće, to jest zadnje akcije, tiče, Miro nije bio u izviđanju, niti je naredio tu akciju. Akciju je naredio Lekić,
a u izviđanju su bili Lekić, Drviš, Šarić, Boris Prebeg i vodič Zrinko Šarić. Đuro Župan sa svoje strane tvrdi da poslije ove večere nije više nikada sreo Miru, o čemu također postoje drukčije informacije. Ja sam već narednog dana, mislim da je to već bio naredni dan, po akciji Rašeljka, donešenog od ministra obrane, a spušteno na zapovjedništvo sektora Split, kojim je ta zapovjedao Šimac. Akcija Rašeljka je imala za zadatak raspored snaga policije i u ono vrijeme Zbora narodne garde na liniji, mislim da je to bila Vrlika, onaj gornji dio oko Šibenika, Stankovci, Budak, Škabrnja, Pridraga, Kruševo, Jasenice. Po onome što ste vidjeli, što ste pročitali iz one akcije, je vidljivo da je moj zadatak bio izlazak u sektor Pridrage. Poslije toga par dana ja nisam čuo ni za Mira. Svaki dan sam viđao Đuru Župana i ove sam viđao, razgovarali smo tako, na neki način se jedan drugome hvalili sa srećom da smo bili u društvu sa Mirom. Međutim, u tom našem krugu, iz tog kruga sigurno, s obzirom poznavajući te ljude koji su bili na toj večeri, sigurno sam da iz tog kruga nije se širilo dalje, jer je Đuro nam je skrenuo pažnju da o tom našem susretu ne bi trebalo da se šire priče, da ne bi nekako to ne bi trebalo biti javna stvar, nego je to čisto dogodilo se tu sa nama zbog toga što se vjerovalo da ne može ići iz toga našeg kruga dalje. Poslije ove večere počele su pripreme za ovu zadnju akciju. Na zahtjev Lekića da pronađe vodiče, Mirin rođak Ante Barešić angažirao je Zrinka Šarića, a Šarić je angažirao svog poznanika Branimira Čirjaka. Kad su meni došli, u stvari, Boris, Toni i Ivica, da odvedeni na taj oko ti punktova gdje su četnici bili, ti Martićevci su bili, išli smo prvi puta, znači prije tri dana nego je to bilo, prvi put smo išli gore, našli smo, bilo i njih dvojica samo tih Martićevaca. Mi smo se približili blizu, promatrali smo ih za grma, jel? I povukli smo se. Drugoga dana isto smo išli vidjeti izviđanje, došli smo im isto blizu, gledali smo, promatrali smo, isto ih je bilo dvojica, uveče su došli opet njih nekoliko, 6-7, može je bilo sve skupa desetorica, postrojavali su se i zauzimali su cestu. Tri dana prije toga mi smo izviđali teren da vidimo gdje ćemo osigurati tu akciju. U tih tri dana bilo je vrlo malo neprijateljskih vojnika. Vrlo malo. I ta akcija, po svim onim što smo dali procijeniti, mogla se vrlo jednostavno izvesti. A samog dana akcije, on je se oblačio kod mene doma uveče. Ja ne znam koja ura bila, mrak je bio već, negdje oko 9 uri. A čini mi se su krenuli negdje oko 11. I kad je dolazio iz Zadra, negdje oko 5-6 sati posle podne, vidio je mene kod mog dućana i zaustavio se i vratio se na rikvert sa Opelom. Opel Rekord, čini mi se da je bio auto crne boje, to je ova bila državna auto. Vratio se nazad na rikverc i rekao mi je, rođače, večeras ću stići ja i moji dečki kod tebe, oblačiti se, budi doma oko te ure, oko 9 sati. Mislim da je bilo oko 9, tako negdje. Ne mogu sa sigurnošću govoriti sa uru, da li je bilo 9, 9 i po. Ili. Uglavnom znam da su tu negdje bilo oko 9 sati. Mrak je bio, jel? A lito je, znamo da, znači vjerojatno bilo i kasnije. To je to. I rekao mi je kad je dolazio da idu večeras u akciju, nije mi rekao gdje, i da je sada iz Zadra stigao od Đure Župana, pita me čovjek da li zna, ja nemam pojma, nisam ja tog čovjeka, čak nikad ne čuje za njega, nažalost. Možda sam čuo, možda bi već drugačije reagirao, ali nisam nikad čuo za tog čovjeka. A drugo, ja se nisam tija previše ni mišati, jer bio je tu Toni koji je bio organizator sveg tog poslova. Dakle, zapovjed za prvu akciju, ne prvu, za tu akciju koju je Miro tragično stradao,
došla je, kako izgleda, po gospodinu Perkoviću. Tko je bio u vezi s Perkovićom, ako je riječ o ovoj akciji? Kontakte sa Perkovićem su održavali Antonio Lekić i vjerojatno Krišto Nikola, koliko sam ja uspio doći do tog saznanja, jer ja s tim ljudima nikad nisam htio imati kontakte, niti bi želio imati s bivšim udbašima kontakte. Na večer 31. srpnja 1991. počelo je izvršenje akcije koja se je trebala nastaviti sutradan 1. kolovoza. Taj dan, uoči akcije, nije izvršeno izviđanje. Pošto su oružje i ostala oprema bili u kući Ante Barišića, što je inače bila i njihova baza, akcija je krenula od tuda. Ne morate, pazite, ne to dobrovoljno. Ja osobno neću. Ako vi hoćete, dečki, onda uzmite svak svoj, ja neću. Pazite, one isto probivaju veće, ali... Ovo su pripreme prije polaska u zadnju akciju u kojoj je Miro izgubio život. Puška sa kojom je Miro krenuo u akciju bila je neispravna. Od koga je Miro primio ovu pušku? Da li je stigla kombijem iz Zagreba ili ju je dobio od Đure Župana? Ti si snimao posljednju večer Miru Barišića prije nego išao u akciju. Jesam. Zašto se snimalo samo jedan mali dio? S obzirom da ja posjedujem kameru već nekoliko godina prije nego se to desilo, ja ovako često, to je moja kamera koju vam zabilježim doma, i meni je stvarno ovaj put žao što nisam od samog početka njihovog dolaska, što nisam to sve snimao. No međutim, kad su se oni oblačili, dok sam se ja vrzmao oko njih, meni je palo na pamet da to snimim, ne misleći na ništa. I snima sam, ne znam, nešto kratko vrijeme, dok sam ja snima, tamo je Toni naišao Ivica Derviš i to, čak se Toni razdera na mene da zašto sniman. Ja kažem, pa snimam svog rođaka, bogati, i vas sve, što ima to veze, neće to nigdje ići. Nema to logike da bilo šta, jel? I onda je rekao Miro, kaže, nema veze, neko on malo uvati. I onda sam ja, da ne bi dolazili sada do šta, šire rasprave, nadmudrivanja, da li triba ili ne triba, ja sam to prekinio. Nekako mi je čudno izgleda. A pogotovo tu večer, zadnju, ja sam non stop bio uz njih. I stalno mi ispada taj, ja ne znam zašto. I to bi stvarno trebalo, to bi trebalo malo proanalizirati. Ja mislim čak da ima to snimano na Vrpci. I možda bi trebalo to stručnjaci da analiziraju. I ja sam to kasnije, taj snimak gleda dosta dugo, nekoliko stotina puta. I čini mi se da mu grlo malo podrhtava. Sad, koji je to razlog, ne bi zna reći, ali mislim da nije strah. Bar ne bi trebao biti, poznavajući Mira, ne bi trebao biti strah. Ali je malo čudno. Meni, ja sam laik, nemam pojma, ali malo mi je čudno ponaša se i osjeća nego normalno. Kako je Miro reagirao na to ispadanje šanžera? Što se tiče pitanja zašto mu je pada šanžer, ja stvarno ne znam. Njemu je šanžer pada kad bi stavlja, čini mi se, duple okvire vezane jedan za drugi, ali nikakvo pitanje nije postavljao. I ja sam čuo kasnije u priči da mu se to desilo i gore na terenu. Da li je sad sve to, sada postavlja se pitanje. Pitanje je da li je to puška takova, čija je puška, komu je dao, ja u to stvarno ne bi znao, ne mogu reći. Oni su došli sa svojim naoružanjem, ko je kome dao, što je ko dobio, kako, samo znam. I čini mi se da je on, evo ja sam gledao nekoliko puta tu snimku, ne znam s kojim je otišao šanžerom, duplin ili jednostrukin. Ali čini mi se da mu ispada kad je stavlja duple. Kakav ti je utisak ostavio Miro kao zapovjednik i kakav je bio odnos između njega i Lekića? Što se tiče samog odnosa između Mire i Tonija, mislim da mi je Toni previše letije. Poznajući Miru, možda s obzirom da je on došao tu i da, bar je to moj osjećaj, jel? Ipak je Mira autoritet. Ali meni se čini da je Toni previše uzeo vlast u svoje ruke. On je tu bio alfa i omega.
Poslije završenih priprema grupa je kasno na večer krenula automobilima prema selu Vrane, gdje su se sastali sa vodičem Zrinkom Šarićem. Drugu večer, u večer je bilo dogovoreno da će oni doći gore kod mene u Vranu, da ih ja odvedem na jedno sigurno mjesto gdje mogu prespavati. Tako, pješačili smo dugo. Bio je teren dosta težak. Došli smo blizu sela, na par kilometara, negdje u noći, oko 2-3 možda tako. Bili smo znojni i tu smo stali da prenoćimo do ujutru. Znači, tu smo malo spavali, malo ne spavali, jel? I krenuli smo ujutru negdje oko 10-11, kad je već malo izišlo i debelo sunce i malo smo se osušili. Krenuli smo prema ovom selu. Pristeg ili miranje i ceranje. Ako pogledamo na kartu, jasno je da ovo ne može odgovarati istini, jer mjesto gdje su prespavali, znači brdo Bak, je u suprotnom pravcu od miranja i ceranja, što je Nikoli Krišti moralo biti jasno tim više, što je to povećalo udaljenost od cilja akcije. Pitanje je zašto je uopće trebalo ići na Bak. Ali imali smo sastanak na jednom brdu koje se zove Bak, pod Malim Bakom, ujutro. Priko Šarića, Zrinka, ja sam došao tu. Ujutro smo dogovorili se doći ja i Zrinko oko 9 sati ujutro. Bilo litna doba. I gore smo našli zatečeno 15, desetak 15 nas, koliko je bilo njih. Pokojni Miro Barišić bio tu. Onda smo išli oko podne smo krenuli oko iz tog brda i onda smo išli prema šumom, prema Ceranjem, Miranjem. Akcija je trebala biti u 7 sati na večer, jer je u to vrijeme vršena njihova smjena straže u 7 sati. Znači, mi smo trebali nešto prije 7 doći, zauzeti njihova gnjezda mitraljeska, ući. I tako kad dođe u stvari preko dana nije bilo smjene, nego su oni samo trebali razvjeti smjenu u 7 sati na večer, znači 19 sati. I znači, mi smo trebali prije ući i sačekati u njihovim gnjezdima i likvidirati sve što i dalje prema planu. Kad smo došli na par, možda kilometar, dva od tog mjesta, onda smo se raspodijelili u tri grupe. U dvije grupe. Jedna je išla sa lijeve strane sela, a druga strana sa desne strane. A treća grupa je išla dan prije, pokojni Zdeslav, Franjo Bokanović i još jedan vodič. Išli su dan prije iz drugog pravca da bi blokirali cestu koja vodi iz Benkovca za Miranje, da bi u slučaju, ako bi došla pomoć iz Benkovca, da miniraju cestu. Prilikom pripreme akcije predviđeno je bilo da se cesta od Benkovca prema Miranju minira, gdje sam ja dosta, poznavajući rad sa eksplozivom, pripremio kompletan eksploziv i odlučeno je da tamo krenu, odnosno Miro je odlučio da krenu tri najmlađa sudionika naše grupe, odnosno dva zajedno sa vodičem, da oni krenu tamo zato što je tamo trebalo biti najlakše. Odnosno, bez kako je bilo planirano, bez ikakvog rizika. A mi ostali smo bili podijeljeni u dvije grupe koje su trebale direktno udariti na selo i na te njihove bunkere i rove koji su iskopani u svrhu njihove obrane. Postrojba iz brda Bak sišla do dalekovoda, a potom se uz dalekovod kretala do ceste koja iz Biograda ide za Benkovac. Do ove točke gdje su se podijelili u dvije grupe. Jedna, koja je ostala na desnoj strani ceste, sastojala se od Nikole Krište, Ilije Babića i jednog vodiča. Ova grupa se je kretala desnom stranom ceste sve do ove točke gdje je trebala djelovati po planu. Druga grupa sastojala se od 12 članova, to su Miro Barišić, Antonio Lekić, Nikola Krišto, Ivica Drviš, Tvrtko Pašalić, Ivica Krišto, Boris Prebeg i Mladen Mustač.
Pridružila su im se dvojica iz jedinice generala Rose, zvani Tabljo i Kelava, te vodiči Zrinko Šarić i Branimir Čirijak. Ova grupa se je kretala lijevom stranom ceste. Na čelu su Lekić, Drviš i Šarić. Miro je šesti po redu, uz njega je Mustać. I onda smo krenuli naprijed. Došli smo na procjenjeno 60-70 metara do kuće. Možda i više, ne može stati, točno se je ponoši pražio veće koliko je to bilo. Otišli smo naprijed. Jan od izvidjača. Trebam spomenuti imena je... Ako znaš, slobodno reci. Otišao sam naprijed izdijač Zrinko, Drviš i Lekić. I nakon otišao sam na 30-40 metara i vratili su se. I tako porazgovarali s Mirom, Šapatom, dalje šta se radi. U međuvremenu mi smo se bili podijelili u polukrug. Kad smo došli do jedne male čisine je bilo, oni su ostali u šmrikama, znači svegnuti, sakriveni. Ja sam puzeći otišao malo naprijed i kad sam se ja okrenio da vidim di su oni, primijetio sam u daljini jedno možda dosta daleko je bilo, ne mogu sad reći koliko je to bilo u metrima. Primijetio sam dvojice, nas gledaju sa dvogledom. Ja sam imao svoj dvogled, pogledao sam, vidio sam i ja sam se vratio i rekao sa njima, primijećeni smo. Oni su mi rekli, di što, ja sam im rekao, tamo su dvojica, Tonija ima snajper, gleda je na pomoć snajpera, jer snajper ima optiku, ja? On je gleda i nije im mogao primijetiti di su. Da li se on tada sklonili, već više nisam ja gledao di su. Jer smo već čuli glasove da nam dolazu ta njihova četnička grupa u češćanje terena prema nama. Po opisu kojega smo dobili od Ivice Krište i Branimira Čirijaka, šestorica su zalegla u polukrug dok su ostali bili raspoređeni iza njih svi u krugu od 20 metara. Polukrug se je sastojao s desna na lijevo od Borisa Prebega, Ivice Krište, Branimira Čirijaka, Zrinka Šarića, Ivice Drviša i Antonija Lekića. Miro je zalegao 4 metra iza sredine polukruga sa jednom stijenom na svojoj desnoj strani. Odmah na lijevo od njega je Mustać. Krenuli su prema nama. Otvoreno. Vjerojatno su mislili da su to njihovi vojnici. Mi smo ležali dole u šipražju oko raspoređenju polukruga. Ovo prvo koje je išao, ja sam imao na nišanu, išao direktno prema meni, pošto sam ja bio s te strane prvi. Do prema njima okrenuta. Govorio sam, pokazio sam Borisu znak da se kreće prema nama. Međutim, on je bio okrenut na drugu stranu i nije me razumio. Nisam mogao govoriti. I kad je već dolazio. A govorio sam njemu, pošto on ima ko se je prigušivač, a ja sam bio sa puškom. Prema mišljenju, on je trebao da puca u njega, pošto nisu se mogli sporazumjeti. Ja sam čekao njega dok mi dođe na nišan. Dok mi dođe, da to dođe tu, kad je došao na 6-7-10 metara tu otprilike. Ja sam zrafalao u sasvijekoga. Mi smo se rasporedili i pustili smo njih 30 metara od nas. Kad se došli 30 metara, Ivica Krištolj je skinija prvoga. U tom trenutku potvorili smo svi vatru. Po njima odbili smo ih, znači one koje smo, mislim, koji su stahali, te smo skinuli. Kad smo došli, negdje oko 2-3 sata poslije podne, blizu sela na 50-100 metara, vidjeli smo. Čudno je bilo, sva su letne bile spuštene, u selu nigdje nikoga, bila je tišina nenormalna za to vrijeme. I negdje oko
pol tri začeli su se prvi rafali, počela nama iznad glava mojoj grupi koju sam ja vodio. Tako svi smo malo se bili onako malo zbunili jer je bilo čudno da, znaš. I tu je, znači oko tri sata tu već je počelo da se odmotava klupko onako kako mi nismo planirali. Došlo je do pusnjave u selu, a mi smo bili previše desno i još nismo bili na domak mjesta odakle smo trebali djelovati. Ali nismo znali zapravo što se događa. I čekali smo i posmatrali, pokušavali se približiti cesti i ovaj policajac kojeg smo trebali skinuti sa snajperom ili već kako bi se, zavisi kako bi se približili, odnosno heklerom, je isto pobjegao. Onda smo vidjeli već da nešto nije u redu. A oni su bili od nas lijevo, tako da mi njih nismo ni vidjeli. Imali smo motorole sa sobom, probali smo vezu uspostaviti, nije išlo. Nismo mogli dobiti vezu s njima. I prema planu je bio u slučaju nečega takvog iznenadnog da se proba vezom dobiti. Ako ne ide nakon 15 minuta, 10-15 minuta da se proba izvući na mjesto koje smo već prije dogovorili u slučaju nečeg iznenadnog. Sad više nismo znali da li što zapravo nije u redu, da li ovi, jer to nije uopće bilo planirano, odnosno oni nisu još trebali biti u zoni tog planiranog borbenog djelovanja. I tu smo bili zapravo mi u nedoumici, rasporedili smo se i razgovarali smo što bi trebalo načiniti. Nismo smjeli ići ni naprijed jer nismo znali da li su zapravo oni uopće otkriveni, odnosno da ne bi pokvarili daljnji tijek akcije. Nismo smjeli djelovati ni zbog ovih pokojnog bebe iz Deslava koji su tamo isto tako trebali, a oni nisu bili u mogućnosti čuti ovu pusnjavu jer su bili dosta udaljeni. Nismo znali da li će oni znat da se treba povući, odnosno da je akcija otkazana. Jer dogovor je bio kad akcija krene onako kako ne treba, da se tu zapravo prekida ono što je planirano. Odnosno u principu se ide na odustajanje od akcije. U tome trenutku s lijeve strane od mene je, meni, pošto sam bio pored jedne litice, pored stine, puna mi je glava bila, sasvio mi jedan četnik, mi je sasvio cijeli rafal pored glave. Bila je puna glava, kamenja, uši, ja sam se mahinalno okrenio, ja sam njega pokosio. I u tome trenutku, dok sam ja njega pokosio, ovi se naši povukli. Ta se grupa digla naša i počela se povlačiti prema dolje. Kad sam se ja podigao da idem ja za njima, u tome trenutku ulazi mi Miro, uvata me za ruku i govorio, pogođen sam, pomogli mi. Pomognim. Tad sam ja uvjetio ovoga Mustača, ja kažem, rekao sam mu, pomognem da pogođen je da ne mogu ja sam izvlačiti. I on je štitio dok sam ja njega prenosio. Ako Šarić kaže da mu je Miro došao i uhvatio ga za ruku rekavši da je ranjen, onda on nije bio toliko ranjen da se nisu bez problema mogli povući do dogovorene sabirne točke koja je bila udaljena samo 30-40 metara od mjesta okršaja. Šarić je tražio od Mustača da mu pomogne jer on navodno nije mogao sam Miru pomoći. U stvari on je to ipak učinio sam jer ih je Mustač po Šarićevu svjedočenju samo štitio. Ključno je pitanje, međutim, na koje Šarić ne daje odgovor, zašto je on otišao na suprotnu stranu od dogovorenog pravca povlačenja. Da li zato da bi se moglo odigrati ono što se je sa Mirom kasnije dogodilo, jer ovo što Šarić tvrdi ne može biti istina. Mustač i Šarić viđeni su svaki posebno na raznim lokacijama bez Mire u vrijeme kad Šarić tvrdi da se ovo događalo. I tu smo mi, znači, ipak odlučili da se moramo povlačiti prema mjestu gdje bi se trebali sastati onda sa ovom grupom koju je vodio Miro. Mi smo se izvukli normalno kao jedna borbena grupa, ali smo primijetili da
S druge strane, da se ne, tako ne povlače i ova druga grupa. Odnosno, vidjeli smo, sreli smo tada Zdenka i ko još bio sam tada. I uglavnom, tada smo shvatili da je se tu odigralo nešto što poslije ni sam ne mogu objasniti zašto je baš došlo do toga. Tu smo znači krenuli u povlačenje, ali više nismo znali, ni ova grupa je totalno se prva raspala, dijelom u panici, dijelom su bili prisiljeni zbog u borbi se tako povlačiti, tako da smo se zapravo mi povlačili prema selu Vrani gdje smo se okupili svi. I onda je počela pucnjava. Sad ove detalje trenutno, ove ostale poslije nisam vidio njihove. Jednostavno mogu iz priča drugih, da oni koji su bili pokraj mene, jer ovaj nalazio za točno na mene išao, bili smo u Šipražju. To je niska makija, doli. Reci nešto o trenutku u kojem si ti bio ranjen i kako si to doživio. Vi su se već počeli povlačiti, kaj je prestao prvi ploton. Nije dugo trajalo to. Bilo je... Kad sam prvo sam naišao na, povlačio se puzeći, ja sam ostao zadnji tu na tom dijelu. I tamo išao sam između dvije stijene i tamo sam naišao na Mladena Mustača. I rekao sam da se povlačimo, da krene natrag. I na tom mjestu sam se ja okrenuo, puzeći i pokušao se dignuti. I digao sam se da vidim da li ide ko ne. U tom trenutku sam dobio metak. Gdje si dobio metak? U lijevu ruku. U tom trenutku nisam osjetio da sam dobio metak. Nego je samo nastalo nešto presjeku, nisam osjetio sa ruku, nisam uopće. A prije ali isto prije nego što sam došao do Mustača, vidio sam krv prije nego što sam ja bio ranjen. Znao sam da je neko ranjen prije mene. E, komu ste dao do znanja da si ranjen i kako si? Ja sam, kad sam krenuo povlačiti se, ja sam ono, između Šipražja, otišao sam desno. I naišao sam na grupu koji su bili, sad poimenične se nabrajati, bili Lekić, Drviš, oba dva Užića, Tvrtko Pašalić i dvojica ovih Kelova i Sablja. I ja sam rekao njima da je, gdje su ostali, ko je ranjen prije mene. Rekao sam da sam dobio metak i Drviš mi je zavio ruku. Ti si bio rekao da je netko prije tebe ranjen? Da, ja sam njima rekao. A koga sam pitao sam gdje su ostali, gdje je Miro, ko je ranje prije mene. Oni su rekli da nema teorije da je neko ranje prije mene. Ja sam rekao kako nema teorije kad sam ja vidio krv prije nego što ja ranje. Kako je onda tekao razgovor? Što se je dogodilo na tom mjestu? Pa onda su rekli idemo se izvući, doli ćemo se naći niže ceste, ostali, ne zna gdje su ostali. I krenuo smo natrag, ja sam insistirao opet na tome da je neko ranjen prije mene. Poslije toga je Lekić rekao da kad smo se već došli, prešli cestu natrag, on je odredio da
da sablju, pošto je imao minobacačko sebe, da on krene sa mnom prema vrani. A ostali su se vratili. Dok ste bili na tom mjestu u toj rupi, da li se je čula ikakva pucnjava? U rupi kad smo se već povukli. Tamo gdje si našao tvoje kolege, da li se je čula ikakva pucnjava? Nije se čula više nikakva pucnjava. Da li znate otprilike reći koliko je dugo trajala pucnjava s obe strane kada je došlo do okršaja? Oko 10-15 minuta. Šta je poslije toga nastalo? Za jedno pol ure čuje sam opet jedan metak i ništa više od pucnjava nije gledao. Ali je bila pauza između. Da li vam je poznato ko je tada pucao taj jedan metak? Ne, nije. To je bilo pol sata kasnije? Oko pol sata, poslije. Da ni slučajno možda bila dva metka? A koliko ja znam, sad sjećam se, ne mislim da je jedan metak bio. Zašto u tom momentu kad ste primijetili da nema pucnjave, da opasnost nije tako velika, zašto nitko nije došao na ideju da idu izvlačiti kolege koji su ostali? Ja sam bio insistirao na tome i došli smo do toga i oni su se vratili. Ja sam produžio sa sabljom za vranu, pošto sam bio ranjen. A oni su se ostali se vratili natrag da vidi gdje su ostali. Međutim, po iskazima koje smo mi dobili, nitko se nije vratio da izvuče ostale. Oni su rekli da se vraćaju, ja znam da sam produžio sa sabljom prema vrani. Kad smo se mi povlačili, razbilo se na par grupica. Onda je bilo jedna grupica, ja sam bio siguran, koja je krenula lijevo, nisam znao još točno ko je u toj grupi, da je krenula krivim putem. I mi kad smo već se povukli, premotali smo Ivicu Krištu, onda sam ja rekao Antoniju Lekiću da bi bilo dobro da se vratimo. Da se vratimo i pomognemo još ako ima ko da je zaostao. Međutim, tamo je jako veliko raslinje i to, i on je rekao da bi se moglo desiti da se pobijemo međusobno. U kasnijim razgovorima Boris Prebeg je pred svjedocima rekao da mu je Antonio Lekić pucao među noge kad je tražio da se vrate i pomognu one koji su zaostali. U tom trenutku smo došli do jedne litice, nismo mogli prekoraciti, pokušali smo je zaobići. U tom trenutku je uvatio Rafal nas, njega je uvatio po stomaku, a mene je uvatio po leđima, 4 metka sam ja dobio, on je dobio 5 ili 6, sad ne mogu više to će reći, po stomaku. On je lega na leđa. Bolilo ga je puno, skinio je onaj prsuk što ima na sebi, odmah je trznija da vidi rane. Pokušao se čak i ubiti sam, što mu ja sam umaka pušku, od njega nisam mu da, čekaj, govorio sam samo čekaj, računao sam, vratit će se. U tome trenutku Musaća mi je reka, kaže ja vas ne mogu izvući oba dvojice, jer oba dvojica se ranjena, ne mogu vas ja izvući, ja idem po ove. On je tada otišao, ostavlja je nas. Ja sam ostao jedno više od pola sata, sam ostao siguran, jer mislim, tad je svaka minuta ko sata, sat ko vječnost, mislim, to ne može niko procijeniti koliko je bilo, uglavnom sam bio više od sata, siguran. Mislim, nisam bio više od sata, ali više sam bio od pola sata, siguran sam tu ostao. Tad sam ga ja, on me molio da ga ubijem, što je bilo apsurd, mislim, nemoguće da ga ja ubijem. Mislim, nije bilo šanse, što sam mi bili si nas 90%, bilo sigurno volili da sam mi ostali ondeka nego da i on ostao, jer ipak u tome trenutku više on znači za Hrvatske nego mi. I dan danas ne samo onda. I ja ga ostavljam, izvadio je škorpiona pored sebe, da mi je iskaznicu svoju, koja je glasila na ime Ante Aras, da mi je svoju iskaznicu i rekao je uništi je, ne daj da padne četnicima u ruke, ako te uvatuju ili da te pogodio, stavi je pod kamen, ne smi duje naći. I da je predan Đuri Županu, to mi je rekao. I da se siti njega, da se siti njega isto kad misli kuda je ići. Sa što je mislija s njim reći, to ja ne znam. I kažem, i tad sam ja otišao, nekad sam se makao ja jedno 10 metara od njega. On je ispalio jedan metak i onda je kratki rafali škorpiona se začuja. Ja se više vraćao njemu, nisam.
Nek sam otišao odmah okolo, vratio sam se doli, došao sam doli već kasno, među zadnjima, našao sam doli pokojnog Mustača i Krištu, Nikolu. Ja sam je rekao što je, kako je, međutim već je Mustač donio glas doli da je on poginio. On je prvi ima reka, odmah da je on poginio. Nakon nekoliko sati čekanja pojavili se vodiči, ne znam nija ko je sve došao, od njih točno sad. I rekli su da je Mira poginuo, da je Ivica ranjen Krišta. I tako. Nas smo išli dole u selo, u Vranu. Rekli su da je tijelo ostalo, onda je poslije došao Mladen Mustač, koji je bio sa njim, pa je ispričao da je, kako je to bilo, jel? Da su došli gore, da je na njih, da je bila, da je gore čekala vojska, jel? Jugoslavenska vojska i četnici. Da je Miro dobio po kuku negdje, da je bio ranjen, da ga je Mladen jedno vrijeme nosio i pošto je teren bio težak, rekao da ga više nije mogao, da je toliko, i do, još dok ga je nosio da je dobio jedan rafal po leđima ili po, ne znam točno gdje, i da je Miro tražio da ga pokojni Mladen, da mu on skrati muke, jel? Da Mladen nije htio, tu se ni ga je mogao više, vidjelo se da nema spasa, ni ga je mogao ni nositi. I on mu je rekao, Miro, ja ti to ne mogu napraviti. Ako ti hoćeš sam napraviti to, sam. I onda mu je on ostavio. Dao mu je oružje. I vjerojatno je to Miro sam. Mladen je otišao, vjerojatno je to Miro sam napravio. Ako usporedimo ova dva opisa slijeda događaja, onda je očito da su u potpunoj kontradikciji jedan sa drugim. Ovo nije opis stvarnih događaja, nego puka improvizacija, kako sa Šarićeve strane, tako i od Nikole Krište. Jer u ovome svemu teško je naći i jednu jedinu podudarnost. Nikola Krišto kaže da je Mustač dojavio da je Miro mrtav, iako on to nije bio kad je Mustač navodno napustio Miru i Šarića, ako je on uopće bio tu. Krišto također tvrdi da je Zrinko stigao prvi na odredište, što je suprotno od onoga što kaže sam Šarić. Dakle, nije istina da su oni bili sa Mirom od momenta kad je on nestao sa mjesta okršaja, a po onome što je Ivica Krišto vidio, netko je bio ozbiljno ranjen, sudeći po tragovima krvi koji su vodili na suprotnu stranu od dogovorenog pravca povlačenja. Na tu tvrdnju Ivice Krište, Lekić je odgovorio da se je to njemu samo učinilo. Dobro, Ivica, u tvom prijašnjem intervju ti si rekao da kad si se ti okrenuo poslije pucnje, da oko tebe nije bilo nikoga. Da li je to točno? Da, točno. Jedno, nakon puzanja desetak metara naišao sam najprije na tragove krvi i posle toga na Mladena Mustača. Ako je to tako, kako je moguće da ste Zrinko tvrdi da ste vi nestali, a da je on ostao sa Mirom? U tom slučaju ti si ih trebao vidjeti. Tamo je bilo nisko žbunje, makija, on je mogao biti udaljen 10 metara od mene da ga ja ne vidim. Znači da se Miro maknuo od mjesta gdje je bio pogođen, pošto sam ja naišao preko tog mjesta i vidio tragove krvi. Znači oni su otišli sa tog, oni su se povukli u jednom smjeru sa mjesta gdje je došlo se do okršaja. Ti si se dakle počeo povlačiti sam, u puzanji si došao do krvi. Da li je to bila samo fleka krvi iz neke manje ogrebotine ili je to bila lokva? Ili takva krv koja je mogla isticati jedna iz velike rane? To su bili tragovi krvi. Znači idu u jednom pravcu. Znači točno mogu biti samo od čovjeka koji je ranjen.
onog trenutka kad smo mi ušli u unakrsnu vatru, razbijeni smo na grupe od 2-3 čovjeka, pa što je on vidio pri povlačenju, tu je dosta krvi bilo. Ja osobno sam bio sav krvav od krhotina, stijenja koje su udarili oko mene, tako da sam i sam mislio da sam obliven krvi, a u biti to su bile krhotine i pukotine stijenja koje su mi se zabadale po licu. A Ivica Krišto tvrdi da je u toj akciji on zapravo vidio krv. Kada je on to rekao Toniju, Toni je rekao da mu se učinilo. A tada još niko nije, ni Ivica nije bio ranjen, ni, tako znači da on će to najbolje moći reći. Pa uvijek sam govorio o tim tragovima krvi koji su nedvojbeno pokazivali da je neko bio ranjen. Ja nisam mogao vidjeti, pošto je to bilo meni iza leđa, u odnosu na prvobitni položaj gdje sam se ja nalazio. Ja kad sam povukao, kad sam došao do ostalih, pitao sam ko je ranjen. Međutim, Lekić je rekao da nema teorije da je iko ranjen. Koliko je daleko od mjesta okršaja bila ta krv? To je bilo u krugu mjesta događaja, znači nek 10-15 metara, ne daleko. Koliko daleko od tog mjesta si sreo Mustača? Isto u tom krugu, ne daleko, par metara možda. Kad si sreo Mustača, u kojem se je pravcu on kretao? Mustač je bio okrenut prema, ležao je bio okrenut prema pravcu gdje je bio okršaj. Kad si mu rekao da se treba povući, što ti je ono govorio? Ništa, poslušao me i pošao se povlačiti. Da li je Mustač bio sam? Da. Kako tumačiš činjenicu da se je Mustač poslije toga onašao uz miru? Kako to tvrdi Zrinko? Kad sam ja rekao Mustač da se povlači, Mustač je krenuo u jednom smjeru koji se ja pretpostavio poslije da je otišao gledano sa stajališta gdje je bio okršaj na lijevu stranu. Ja sam još zaostao i gledao sam da li ide iko za nama, tad sam ja bio ranjen. I ja sam se povukao desno, znači Mustač je otišao na lijevo i sreo iz Rinka i Miru. Zašto je Mustač ostao na tom mjestu? Što je on vidio i zašto se nije povukao na dogovoreno mjesto, nego je otišao na lijevo, u pravcu u kojem su vodili tragovi krvi. U pravcu u kojem je nestao Miro, a kako Šarić tvrdi i on sa njim. Međutim, iz svega što smo do sada čuli, Šarićeva tvrdnja da ga je Miro uhvatio za ruku i tražio da mu pomogne, a da je on uhvatio Mustača da i on pomogne, ne može odgovarati istini jer su evo oba dvojica pri povlačenju viđeni sami. Šarić od Ilije Babića, a Mustač od Ivice Krište. Je li Miro od nekoga maknut sa toga mjesta ili je od nekoga bježao ili je tu ubijen i od tuda odvučen? Ivica Krišto se je zadnji povlačio kad je pucnjava potpuno prestala, ali je na njega ipak neko pucao kad se je podigao da vidi što se dešava ili da li ih netko prati. Tko je to pucao na Ivicu Krištu i što on to nije smio vidjeti? Također ne može biti istina ono što Šarić kaže o pucanju, jer čuli smo od drugih sudionika akcije da poslije prvog okršaja nije više bilo nikakvog pucanja, osim jednog jedinog pucnja pola sata poslije no što je ranjen Ivica Krišto. Zrinko spominje Rafal koji je pogodio njega i Miru, zatim navodno Mireno samoubojstvo sa Škorpionom, a za Mustača je rekao. Pokojni Mustač je bio izgled. Ja sam rekao da nam pomogne da ostane i on da nam pomogne. I tad nas je on štitio. On je tuka tamo, početnicima, dok smo mi pribacili. Htjeli smo dakle još jednom provjeriti te Šarićeve tvrdnje, tim više što smo tokom sakupljanja ovih materijala došli do novih informacija u vezi rana na Mirinom tijelu i tražili smo novi razgovor sa Šarićem.
Zamolili smo ga da još jednom opiše slijed događaja i pokaže ožiljke od ta četiri metka koje je on navodno dobio i koje spominje u svom prvom razgovoru. Na njegovoj košulji je bila samo jedna rupa, a na tijelu apsolutno ništa. Na pitanje kako je mogao tvrditi da je bio ranjen i da nije mogao izvlačiti Miru, kad to nije bila istina, Šarić sada tvrdi da ga je Mustač uvjerio da je ranjen. I tada je pokojni Mustač rekao da sam mi oba ranjena, da on ne može pomoći, da čovjek je pogođen, da ne zna, da je to jednostavno ne osjeća ništa, a da je gotov. I ostavio nam je četuricu vode i poukaz. Na naše inzistiranje da nije mogao biti u pitanju Rafal, Šarić uporno tvrdi. Ne, Miro je bio ranjen najprije u jednu prvu ranu što je dobio u kuk, kad se obratio meni za pomoć, a poslije toga 4 do 5 metaka ima. 4 do 5 metaka je to garant, 4 do 5 metaka je bilo po stomaku. Hoće, ja sam čak jednom i pokazao vam točno, kad bi se malo ovako sitili da možemo pokazati, jer on je skinjao, ona ima prsuk sa sebe, on je trznija ga, i tad se vidjeli, rane su bile male, ono, podbule malo po stomaku. A to sam ja tvrdio odmah isti drugi dan i stalno, od prvoga dana do danas. Kad smo pitali Nikolu Krištu od kojih je rana poginuo Miro Barišić, dao nam je sljedeći odgovor. Pa mislim da je najprije po pričanju njihovom kako je bilo, da je najprije da je u predjelu kuka dobio, kuka, onda negdje valjda rebra ili tako nešto da je dobio. Ili noga, razumiješ, valjda negdje po, znaš, ne znam točno. Gle, onda ga je presjeklo, znaš, i da je bio, i onda ga je pokojni Mladen nosio i ovaj Zrinko, jel? Vodič, mislim da je Zrinko bio. I onda su još dobili dobio još jedan Rafal, jel? A tu je Zrinka, mislim da ga je zakačilo, da mu je metak malo ga očešao i tako. Po ovom nesuvislom nabrajanju svih mogućih ranjavanja, vidi se da Nikola Krišto ne zna što bi zapravo rekao i kako bi se izvukao iz ovoga škrivca. Jer ako je, kako on tvrdi, dobio Mustačevu i Šarićevu verziju događaja, onda ovo nije bilo ono što je čuo. A kao član najuže grupe u vrijeme davanja ovih izjava, trebao je znati da je tijelo koje su oni odvezli u Zagreb i tajno pokopali imalo samo jednu prostrijeljnu ranu ispod srca. Da su se Šarić i Mustač našli kod Mire, kako to Šarić tvrdi, ne može biti istina. Mustač nije više među živima da svjedoči, jer mu se sad pripisuju stvari koje je vrlo teško provjeriti. Ali sudeći po njegovom ponašanju poslije akcije, sve do njegove smrti koja je uslijedila 12 dana kasnije, on je ili nešto vidio ili učestvovao u nečemu što je bilo tako potresno da ga je ostavilo u stanju permanentnog šoka. Jer mi smo bili u kući. Jedno, došli smo najprije u kući, onako umorni i svi. Tako. I onda je pokojni Mladen prvi rekao, ušao je i rekao je Miro je. Tako. Kako je on to doživio? Tu pa pokojni? Jako teško. On njem je bilo. Bio je potresen. Bio je potresen. On je rekao, ubijte me, kaže. Radite što god hoćete, kaže, ja nisam mogao, kaže. Ni nosit ga više, ni izvuć ga, nisam ga, razumiješ, rekao je, da mu je Miro rekao, Mladene, ti si kukavica, nemaš snage da me razumiješ. Kad sam došao doli, našao sam tamo u jednoj kod ovog kućica Zoši, našao sam pokojnog Mustača i Nikolu Krištu. Pokojni Mustač je počeo plakati kad me vidio, zagrljam i počeo plakati, a i Krišna me pitao što je, ja sam mu rekao što je bilo. Jer ovo što sam ja doživio u toj akciji, to zapravo nije bitno. Jer sam ja bio previše od mjesta gdje je Miro poginuo. Ali bitan je, znači, stres pod kojim sam ja vidio pokojnog Mladena. To mi je jasno bilo da jedan takav sportaš, čvrst čovjek, koji čak i čovjek koji je u teškim situacijama našao snage da nas sve bodri prije toga i da je takav stres doživio. Kad sam ja tako rekao, oni su rekli da idemo odmah u Zadar. Došli smo u Zadar, u ferijalno, tamo je bio centar jedinice gdje je bio pokojan zapovjeda Đuro Šupan. Došli smo tamo, njega nismo našli da je na terenu. Oni su zvali Brzoju,
tada je bio načelnik policije. Kad je on došao, s njim je Krišto priča. Što su pričali, o čemu su pričali, ne znam. A ja smo i pokojni Mustači ostali sjediti onda iz preferijalnog, jedno 15 metara od njih 20, ali nismo čuli o čemu su pričali, ni, nikako. Priča o iskaznici za koju je Miro navodno tražio da se preda Đuri Županu doima se vrlo čudno i potpuno nelogično. Jer zašto bi Miro tražio da ona ne padne četnicima u ruke? Kad bi oni tu legitimaciju našli kod njega, onda ne bi postavljali pitanje identiteta. U drugom slučaju bi se moglo dogoditi baš obratno. I onda njegova navodna želja da se iskaznica preda Đuri Županu sa napomenom da se sjeti Mire kud god da ide, zvuči više kao loše prikrivena insinuacija da bi sve što se dogodilo zapravo moglo biti Županovo djelo. Kako ćemo vidjeti iz daljnjih izlaganja, Županova uloga u ovom ratu uopće bila je vrlo sumnjiva. Ali je i uloga Lekića, Drviša i Pašalića i Nikole Krište od samog početka također sumnjiva. Jer ako je Župan izdao, onda je on bio samo jedna karika u lancu izdaje. U tom slučaju su takove karike bili i ova četvorica. Kad je riječ o izdaji, interesantno je pogledati izvještaj o akciji kojeg je Antonio Lekić dostavio Ministarstvu obrane, a čiju kopiju smo uspjeli dobiti. Vrlo interesantno i znakovito da je Lekić smatrao potrebnim da poslije no što je otipkao ovaj izvještaj svojeručno napiše sljedeće. Svi članovi jedinice su jednodušni u ocjeni da od faze prikupljanja grupe do događaja u kojemu smo imali poginulih nije bilo izdaje, niti bilo kojeg događaja koji bi utjecao na sigurnost obavljanja namjeravanih akcija. Ovo se odnosi na pripremu i rad grupe u Zagrebu, kao i boravak na terenu u bazama i u radu sa vodičima. A sad na pitanje da li je mogla biti izdaja, Lekić kaže. Kad smo došli na područje gdje je akcija trebala biti izvedena, daleko više srpskih snaga tamo bilo nego što smo to očekivali. To je moment gdje postoji određena indicija da bi moglo biti do izdaje. Međutim, dok se službena istraga o tome ne pokrene, ne bi mogao ništa reći o tome. Tada sam nisam mogao razmišljati o tome da je to bilo nešto, neka izdaja, ali nakon prespavane noći prvo što sam pomislio je da razgovarao sam, odnosno u bolnici sam razgovarao s Ivicom Krištom, da bi to mogla biti izdaja. Po pitanju izdaje obratili smo se i Nikoli Krišti. Ako detaljno analizirate akciju i njezin ishod, da li vi osobno dolazite do nekih zaključaka, da li vam se nameću neki zaključci? Pa nameću se sigurno. Kad znam poslije neke činjenice i tako, onda je jasno da to stvar nije bila slučajna. Da je to bilo sigurno jako dobro organizirano i pripremljeno. I pravo je čudo da je od nas iko ostao živ. Jel? Znači oni su imali mogućnost svih da nas pobiju. Sad zašto nisu, to će se vjerojatno svi to znati jedan dan. Jel? Sad možemo postavljati razne ovaj teorije. Jel?
Dakle, neosporno je da su Srbi od nekoga unaprijed bili obaviješteni o ovoj akciji i da su grupu dočekali u zasjedi. U tom slučaju odmah upada u oči ovo što kaže Nikola Krišto, da je čudo da ih nisu svi poubijali. Ako pogledamo na kartu, onda je jasno da su oni vrlo lako mogli, ako su to htjeli, cijelu grupu opkoliti i potpuno je uništiti. To se nije dogodilo, poginuo je samo Miro, a vatra je, po svjedočenju sviju, prestala odmah pošto je Miro ranjen. Svjedočanstva o onome što se je dogodilo od momenta kad je otvorena vatra puna su neistina i kontradikcija. Ali na pitanje zašto je zapovjednik grupe Miro Barišić, koji leži 4 metra iza prve linije, ostavljen i nestaje u nepoznatom pravcu, ostavljajući za sobom debeli trag krvi, nema odgovora. Lekić u svom izvještaju Ministarstvu obrane Republike Hrvatske tvrdi da je povlačenje bilo organizirano, te da su on i Prebeg štitili odstupnicu. Jest je donio moj zet i još jedan čovjek iz Draga, kao navodno da su oni čuli, gore da se priča da su već u Dragi pročulo da je poginja Miro i oni su navodno došli meni doli reći. I ja sam došao gore u staru kuću, navodno kod neviste Slavice. I nije ni ona znala, ništa nismo znali. Nego je kasnije rečeno, sad pričale se razne priče. U rođakoj kući smo našli Drviša i Tonija, Blida, i navodno moja žena je pitala da šta se to dogodilo, da ljudi se skupljaju u selu oko kuće. Da se priča da je Miro poginije. Ali oni su rekli da se još, kao točno riječi se ne znam, ali su rekli kao još se ne zna ništa, ne znamo da je poginja, možda se čak i izvući još. Možda će, mi čekamo, možda će se vratiti. I sad sam ja predlagao da zarobimo negdje oko 20-30 Srba koji su još bili u Vrani gore, ali je to oni, ja mislim, Krište. Risto rekli su mi da nije dobro, ona će misliti da se radi o nekome važnome, da ne bi valjala ta akcija, nego da će oni pokušati na neki drugi način doći do njegovog tijela. I sad na tome ostalo, čekalo se. Ja sam pitao baš svih ti iz grupe kasnije u razgovorima u kafići, čekajući da navodno Miro se vrati, ali kasnije se vidjelo da se Miro neće vratiti. Pitao sam, ja sam postavljao sam pitanje, dobro je, bilo sve to pucnjave, akcija bila, a sam Miro je ostao u toj akciji. Niko nije imao odgovora na to, svi su skrivali ramena i niko nije imao odgovor na to pitanje. Kasnije smo planirali kako da tijelo izvučemo, nije bilo načina. Onda su nas pozvali u Zagreb i onda je tu preko ovi ljudi u Zagrebu, Perkovića i ne znam ko je sve bio uključen, neko tijelo izvučeno. Mireno tijelo u toku akcije nismo izvukli i dobili smo tek tijelo 5 dana poslije. Na naš izričit zahtjev dobili smo to tijelo i tijelo su nam predale i organizirale službena vlast Hrvatske, dakle policijska uprava Zadar. Sad kako su oni uspjeli da dobiju to tijelo, to ne bi znao. Kad je tijelo pokojnog Mire Barišića ipak dobiveno od četničke strane, ono je preveženo u mrtvačnicu Zadar. Mi smo tada mi više nismo bili na tom području, bili smo u Zagrebu da se dogovorimo što ćemo i kako ćemo, dakle sa pretpostavljenim, to jest vrhom tada vojnih vlasti u Hrvatskoj. Ako su oni pozvani u Zagreb na dogovor sa vrhom vojnih vlasti, koji su tada već Šušak i Perković, Lekić je onda morao znati što su oni to učinili da bi se na njegov izričit zahtjev, kako to Lekić je rekao, tijelo dobilo sa srpske strane. I kako je moguće da je on Mirinom bratu Jošku tvrdio da se Srbima ne smije dati do znanja da se radi o važnoj osobi, a sad na jednom je i sam vrh hrvatske vlasti uključen u izručenje Mirinog tijela. Za akciju sam
nažalost saznao nakon pogibije da je uopće bila akcija i to nekoliko dana. Jedan iz skupine koji je bio zajedno sa Mirom na večeri na kojoj smo bili, došao je kod mene u policijsku upravu i zamolio me da pod bilo koju cijenu nađemo mogućnost da tijela poginulih u navodnoj akciji trebamo izvući. A to je značilo da kontakte koji su telefonski bili tada sa benkovačkim garnizonom bivše jugovojske, da iznađemo mogućnost i načine kako da tijela izvučemo, a da se ne zna ko je. To smo i napravili, mislim da je dan ili dva ti su pregovori trajali. Lokacije gdje je to bilo sam dobio upravo od tog momka iz te skupine i to je sve što sam znao ili što su inače u policiji znali o navodnoj akciji. U vrijeme mog boravka u sektoru Pridrage čujem da je izvršena akcija u sektoru Pristega, znači Ceranja, Miranja, Stankovaca, Budaka i onog dijela, da je izvršena akcija sa kojom je rukovodio Miro Barišić. Odgovorno tvrdim i potvrđujem, ni jednog jedinog momenta nisam znao ni sektor, ni vrijeme, ni način, ni smisao, ni zadatak gospodine Barišić. Nakon te akcije čulo se javni pogovor, javno mnijenje da je Miro poginuo. Da je u toj akciji poginulo još nekoliko momaka. Pobližih detalja o akciji nisam saznao i nisam imao, niti sam imao informacija jer sam se nalazio tamo. Međutim, subordinativno znam, naknadno informirajući se znam, da je rukovođenjem, znači vađenjem, razmjenom ili izuzimanjem leševa iz sektora Pristega gdje se odvila akcija, rukovodio načelnik, odnosno sudjelovao načelnik policijske uprave Zadar Brzoja Ivan. Đuro Župan je bio zapovjednik specijalne jedinice policije Zadarske uprave i mislim da bili smo zajedno i na večeri sa pokojnim Mirom. Iza toga dan ili dva on je po zapovjedi iz Splita dobio zadaću bojišnice prema Pridragi, Kruševu i Obrovcu. Tako da je kompletno s jedinicom bio na tom području jer je u to vrijeme bila 4. brigada već u Kruševu i kompletno zaleđe 4. brigade je držao Đuro sa jedinicom. Tako da je te dane non stop bio na terenu. Govorite o danu pogibije, ja točno i ne znam, niti vjerujem da zna i Đuro Župan točan dan pogibije Mire Barišića. Mislim da to zna samo skupina koja je bila zajedno sa Mirom. Mi znamo, a i mislim da je Đuro obaviješten tek kad je ovaj momak obavijestio mene što se dogodilo dan ili dva prije toga. Tako da mi niti smo znali za akciju. Oprostite, prije čega? Ovo što sam rekao da dan ili dva prije nego je mene obavijestio momak ovaj iz skupine Mirne što se dogodilo, mi za tu akciju uopće nismo znali. Tako da te dane jednostavno nismo znali što se događalo na području gdje je navodno Miro poginio. A u to vrijeme je jedinica zajedno sa zapovjednikom bila u Pridrazi. Znači, vi čak ne znate ni dan točno kada je Miro poginuo ovdje? Ne, mi nismo uopće bili upoznati za akciju, niti znamo točno dan kad je poginuo. Ja znam dan kad je mene obavijestio momak iz Mirne skupine da je, mislim da je to dan ili dva prije, me obavijestio da je akcija, da je u akciji na području Vrane ili prema Miranjama da je došlo do pogibije Mira. Tako da mi uopće nismo znali točno ni kad je, ni što se događalo na tom području. Ove tvrdnje su očita laž, jer znamo da je Đuro Župan znao vrijeme, mjesto i smisao akcije,
a isto tako i ostali uključujući Brzuju i njegove ljude u policijskoj upravi Zadar. Isto tako znademo da je Brzoja od Nikole Krište odmah poslije akcije u Ferijalnom savezu dobio sve informacije o toku i ishodu akcije, o čemu on sada daje potpuno oprečne izjave. Nakon dvije večeri, nego što smo se sastali sa Mirom Barišićem, jedinica Đure Župana je bila po zapovjedi, ne znam čio i kako, bila premještena u Pridragu, u zaselak Kokići. A s obzirom da sam ja, kao što sam prije rekao, na određeni način sudjelovao u formiranju te jedinice po nekoj političkoj liniji i da poznajem sve dečke i da smo ih na određeni način i birali i sakupljali, ja sam bio vrlo blizak toj jedinici, tako da sam uglavnom bio s njima. I cijelo to vrijeme, dakle sljedeća 2, 3, 4, 5 dana, Đuro Župan, niti itko od njegovih se nije maknuo sa tog položaja i sa te pozicije. I kad sam već tu i kad daje nekakvu izjavu, to je očito u svezi sa napadima na Đuru Župana. Ako sam mu išta siguran u vezi ove, ajmo reći, misteriozne smrti, jer izgleda da to postaje pomalo i misteriozno, jer nije rasvjetljeno do kraja, bar ne sa strane službenih organa, onda sam siguran da Đuro Župan nema, ama baš nikakve veze s tim. Nije mi poznato zato što sigurno nije imala, tu noć nije imala akciju jedinica Đure Župana, jer je jedinica Đure Župana u to vrijeme nalazila se u Pridragi. Te dane sam posjetio, u nekoliko navrata sam posjetio jedinicu i znam da niko od momaka nije tog trenutka bio na terenu, a onda, naime, poslije sam se informirao i na drugi način. Postoji u jedinici dokumentacija koju vodi jedna gospođa Ljilja, vodi dokumentaciju gdje sve i jedan pokret jedinice, ta dokumentacija nije dostupna svakome. Osim svog angažmana u jedinici Đure Župana i njegove navodne, stalne prisutnosti u njoj, Martin Dražina je odmah poslije akcije u kojoj je Miro poginuo provodio vlastitu istragu. Ali ne u vezi Mire, jer o tome su se brinuli Zagreb i Brzoja, nego o događajima u Pristegu gdje je Zdeslav Turić, Beban i Mile Pandžić dočekani i ubijani. Na pitanje što zna o Mirinoj pogibi, o čemu je sigurno bio odmah informiran, Dražina kaže. Pa vidite, to je ništa pouzdano ne znam. Ništa pouzdano ne znam i sve što bih rekao to bi bila interpretacija ili reinterpretacija nekih događaja i događanja. Ja znam da je kod mene došao jedan moj mještanin. Ja sam naime rođen u selu Pristeg, bivša općina Benkovac. Na suprotnoj strani su srpska sela Ceranje, Miranje i tako dalje, a i moje rodno selo je pola-pola. Da mi je došao jedan dečko iz sela i rekao izgleda da je Čmile, naime mi smo ga tako po nadimku zvali, Mile Pandžić poginuo. Što je meni je bilo ovako dosta zaprepašćujuće, otkud on, što on, kako, zbog čega. Kaže, bio je sa nekom dvojicom dečaka u selu, u crnim majicama, išli su na srpsku stranu, čula se nekakva pucnjava i izgleda da je on poginuo. Jel? Naravno, nije mi bilo uopće jasno zbog čega, kako, na koji način je poginuo. Otišao sam u selo i pretpostavljao da bi to možda moglo biti nekakva akcija, s obzirom da sam znao da je Miro Barišić tu, na ovome području. Kasnije se, nažalost, ispostavilo nakon nekoliko dana da je to točno. I s obzirom da sam imao veze sa MUP-om, sa načelnikom policije, brzo sam saznao da je Miro Barišić poginuo, jel, što je tako bilo vrlo tužno i zastrašujuće i tako dalje. Jel. To su ta moje saznanja. I dakle, nakon jedno 4-5 dana, mislim, ovo nisam baš siguran 100%, mislim da me nazvao načelnik policije
i da je i kazao mi je da je dobio informaciju da je bilo pucanja na predjelu Ceranja, dakle odmah to je mjesto do Pristega, i da nakon tog pucanja da se Miro nije izvukao, da se nije vratio. Drugi dan smo Martin Dražina i ja otišli u Pristeg i počeli smo prikupljati od ljudi tako neke informacije da bi saznali što se događalo, što je bilo i tako. I tu smo saznali da je Miru vodič bio čovjek, pokoj mu duši, on je poginuo isto u vrijeme te akcije, Mile Pančić, da je bio vodič. Međutim, od ljudi smo isto tako, naime iz tog Pristega je i Martin Dražina, koji je išao sa menom i on poznaje ljude i zbog toga je on išao sa menom. Tako, ljudi smo saznali, ja sam saznao da vodič nije bio baš osoba koja je trebala biti izabrana, jer je tako, Mile je po mojim saznanjima bio osoba koja je težije uvijek nekom isticanju. Volio se pokazati u društvu viđenijih osoba, volio je to prenaglašavati. A s obzirom da je Pristeg mjesto gdje je stanovništvo miješano, otprilike pola-pola, koliko ja znam, tako negdje, pola-pola, dakle, Srba ima dosta. On je, da bi se pokazao, da bi mogao kasnije pričati da je bio u društvu sa Mirom Barišićom, on je jednostavno previše se šetao po mjestu sa dečkima pokojnog Mira. A dečki su imali crne uniforme, što je po svemu sudeći, to je moje osobno mišljenje, mislim da je to kod Srba pobudilo određena razmišljanja, strah da bi moglo se napraviti možda neka akcija, i možda moguće da su i oni bili ti koji su dojavili svojima da se pričuvaju ili tako. Ovo su sad opet insinuacije koje bi trebale svaliti krivicu za pogibiju ove trojice na njih same, jer su se navodno šetali po srpskom dijelu sela u crnim uniformama i na taj način otkloniti sva razmišljanja o tome kako su oni uistinu nastradali. Njihove instrukcije definitivno nisu bile nekakvo šetanje po Pristegu, jer je njihova točka djelovanja bila izvan naselja, podaleko od srpskih linija. Ja sam Zdenko Pančić, brat pokojnoga Mile Pančića. Možete nam opisati što znate o smrti pokojnoga brata Vani i njihove skupine? Ovako, po dolasku Mile i dvojice njegovih prijatelja najprije su se predstavili kao radne kolege. Tu smo proveli dva dana. U međuvremenu za ta dva dana nigdje se nije izlazilo. Kad je taj slučaj se desio, dan poslije nego je Miro poginuli su ova tri dečka, njegova suborca, jel? I brat od jednog pokojnog Mile Pančića, čini se da mu ime Zvone, on je došao u Drage i tražio mene. Ja nisam ni znao tog dečka. A što se tiče samog Mile Pančića, ja ne znam ko je njima rekao za njega. Ja nisam, koliko ja znam. A da samo kažem dvije riječi o Mile, da je bio iskren, pošten i pravi Hrvat. Iako će sada se čuti razno razne priče. To su laži i omamljivanja. Mile je garantiran životom svojim bija pravi Hrvat. U to sam 100% uvjeren. A sada pričaju oni koji nisu, ni danas nisu svjesni nacionalno, oni pričaju kontra Mile, kako Mile nije smija ići sa Mirom, jer na kraju kreva Mile nije ni bija s Mirom. Vratimo se opet na izručenje Mirinog tijela, gdje Lekić tvrdi da je izručenje organizirano iz Zadra preko policijske uprave i da ne zna kako, dok Nikola Krišto, koji je zajedno sa njim bio u Zagrebu, tvrdi da su to učinile vlasti u Zagrebu, jer su rekli da su u Zagrebu bili sa vojnim vrhom na dogovaranju.
O čemu su se dogovarali nije rekao, ali službene vojne vlasti su u prvom redu tada novo imenovani ministar obrane Gojko Šušak, koji je Miru poslao u ove akcije. Da li ste dobili neke upute iz Zagreba od nekoga? Ne, sa Zagrebom glede toga nisam uopće kontaktirao. Vjerovao sam momku iz skupine sa Mirom. Inače je bila zamolba da je to sve što mi trebamo učiniti. Da, znači, zbog kontakata izvučemo tijela poginulih, da se izvrši pregled leševa i da će oni u svojoj režiji angažirati prijevoz za Zagreb. Sa kime ste pregovarali sa srpske strane? Mislim da je kontakt uspostavljen tada sa komandantom garnizona Benkovačkim Čečovićem. Mislim da je to bilo s njim i da je upravo u tom razgovoru, da je nakon dan ili dva da su tijela dovežena, da li preko Zemunika, mislim preko Zemunika. Najmisterioznija stvar u ovome, sad osim smrti Mire Barišića, je samo njegovo izvlačenje. Jer kasnijim istraživanjem koje smo mi saslušavali, kad smo saslušavali četnike koje smo zarobili gore iz tog mjesta, pa kad smo ih pitali o tom slučaju tada i tada koji je bio, on njima je poznato bilo taj slučaj kad je Miro poginuo. I oni su rekli da niko nije htio nositi mrtvo tijelo mirno, jer se je već čulo, jel? I da je osobno jedan oficir Jugoslavijske vojske, vjerojatno Kosa, da je on osobno uzeo mirno tijelo i da ga je donio na našu stranu. Jel? Što je se poslije logičko pitanje zašto je to napravio, je vjerojatno imao razloga da to da isporuči tijelo. Jer smo mi u Zagrebu nekim ljudima kazali ako se tijelo ne isporuči da ćemo mi napraviti veliku odmazdu za Miru. Znači, očigledno da su oni sa nekim bili u vezi. Jel? Da li se zna ime toga oficira koji ga je... Mislim da se Ristić zove, ali imamo to zapisano u izvješćima. Mislim da je Ristić. Da li su Srbi znali koga isporučuju? Ti seljaci nisu znali, ti četnici nisu znali. Ali očito je oficir znao kada se potrudio da ga, da ga osobno nosi. Srbi su objavili nešto na radiju? Srbi su objavili nakon par dana kratku vijest da je Miro Barišić poginuo i ništa više. Oko toga nisu pravili veliku reklamu i što je isto čudno. Jel? Da li su Srbi znali koga imaju u svojim rukama? Ne, nisu sigurno znali. Bar što se mene tiče i moja saznanja, dosta dugo na ovom području, a i u kontaktima i preko radio uređaja, kontakti koji su znali bili u vidu zafrkancije, međusobnog komuniciranja, da bi sigurno bilo kakvom gestom dali do znanja da se radi o pogibi Mire Barišića. Javili su nam da je tijelo dole i da možemo doći dole. Kad smo došli u Zadar, tijelo je već bilo zalemljeno u limeni sanduk i radi toga što je bilo u stanju očitog raspadanja, 5 dana je prošlo, bile su strahovite žege i ono je zalomljeno, moralo se prevoziti u Zagreb. Zašto se je tijelo moralo prevoziti u Zagreb? Prirodno bi bilo da je Miro sahranjen u svom rodnom mjestu u obiteljskoj grobnici. Što se je to Lekić dogovarao u Zagrebu rekavši dogovarali smo se što ćemo i kako ćemo? A ako je sanduk bio zalemljen, zašto je Lekić išao naokolo i savjetovao, to jest nagovarao sviju koji su poznavali Miru, da ne idu gledat Mirino tijelo jer da izgleda strašno? On je to mogao znati samo ako ga je vidio. A ako je bilo zalemljeno, onda on to nije mogao znati, niti je bilo potrebno ikoga uvjeravati o tome da ne ide gledati. Međutim, tijelo je isporučeno i po Srbima dovedeno u mrtvačnicu Zadar, u režiji Ivana Brzoje, i sad se oko toga tijela obavija veo tajnovitosti na izričito naređenje iz Zagreba i sve vezano za slučaj Miro Barišić je tretirano kao državna tajna. Dobili smo informaciju čvrstu da je mirno tijelo bilo organizirano primopredaja iz Zagreba i u biti da ga izvuku od četnika. Znači, da li je to istina ili nije?
kako nisam razumio iz Zagreba? Da je Zagreb bio nadležan za pregovore sa četnicima, a ne vi ovdje, kako vi kažete, mi imamo neku informaciju. Ja to ne znam, da li je i s kim i ko iz Zagreba pregovarao. Ja znam, i to sam rekao, da sam ja zamoljen od momka koji je bio u skupini sa Mirom, da to napravim, da sam u tom smislu i razgovarao sa komandantom Čečovićem i da je po tom osnovu tijelo i došlo. Da li je još neko razgovarao, ja zaista ne mogu to reći. Da li vam je poznato zašto niko od mirnih poznavalaca obitelji ili bližih prijatelja nije bio pozvan da identificira tijelo pokojnog Barišića? Ne znam, već sam i prije napomenuo da sam isključivo poštivao zahtjeve i molbu dotičnog momka koji se meni obratio. Sve ostalo je bilo u njegovoj režiji. Tko je bio prisutan pri predaji? To vam ne bi znao reći. Mislim da je samo osiguranje bilo vozila da su oni dovezli tijelo u mrtvačnicu na groblje. Znači vi niste bili prisutni? Nisam ja bio prisutan. Da li ste vi vidjeli mrtvo tijelo pokojnog Barišića? Ne, nisam vidio mrtvo tijelo Barišića. Možda mi je čak i drago što nisam vidio jer sam jednostavno tada nisam želio vjerovati da je poginio. I dosta sam dugo živio u uvjerenju da nije poginuo. Ivan Brzoja tvrdi da se nije moglo ići po Mirino tijelo jer da Srbi nisu htjeli garantirati sigurnost. Ali oni u dogovoru sa Brzojom, koji je organizirao izručenje, mogu slobodno doći bez da je on prisutan ili uopće ima pojma tko je bio prisutan. Znači, Srbi dolaze i odlaze kako žele. Nikola Krišto sa svoje strane tvrdi da je kapetan Kosa Ristić osobno donio tijelo na hrvatsku stranu i da nije dovezeno autom Crvenog križa iz Benkovca, kako to tvrdi Brzoja. Dakle, nikakvih preciznih informacija. Brzoja nema pojma o intervenciji Zagreba. On je organizirao isporuku tijela, ali ne zna tko ga je nikako isporučio. On čak ne zna da li je itko bio prisutan, osim da je tijelo dovezeno u mrtvačnicu Zadar. Također ne zna tko je identificirao tijelo, iako je identifikacija organizirana od Marinka, koji po nikakvoj dužnosti kao vlasnik restorana nije to mogao raditi, osim ako je za to dobio naređenje od samog Brzoje, župana, Dražine ili iz Zagreba. Jer sad Klapan uz pomoć Lekića organizira tu takozvanu identifikaciju tijela koja je izvršena bez prisutnosti ikoga koji je poznavao Miru i mogao potvrditi identitet. Isto tu večer, nakon što je isporučen, isto večer je ravnatelj Zadarske bolnice, dr. Dominis, i šef internog odjela u Zadarskoj bolnici, dr. Kujundžić Stipe, došli su kod mene, jer smo dosta dobri prijatelji, a oni su na neki način su znali te dane, dok smo mi skupili informacije, smo kontaktirali malo sa njima, pričali i tako. Jer su bili uključeni, njih dvojica su bili uključeni u specijalnu jedinicu Zadarske policije. Oni su došli kod mene da bi ja na neki način identificirao tijelo pokojnog Mira. Nakon čega sam ja nazvao, mislim da dođe to netijak. Te rodbinske veze mi ne iđu baš najbolje. Ljubu Bungura u Pakoštane, a u to vrijeme je bio i brat pokojnog Mira u Dragama, Joško. Nazvao sam njega da bi se našao možda sa njim i sa Joškom, da bi oni mogli ili identificirati ili da bi mogli dati informaciju po čemu možemo prepoznati pokojnog Mira. Pa slušajte, meni uopće nikom nije pozvao da vidim brata, nego sam preko jednoga prijatelja dobio kao jedan poziv da ima jedan čovjek koji bi želio nešto reći u vezi bratove smrti. Tako da sam ja par dana došao u Zadar sa tim prijateljem u jedan kafić u centru Zadra, a po razgovoru ovoga prijatelja koji me doveo, taj je čovjek ima jedan lokal, restoran u Zadru gdje je Miro večerao zadnju večer
čak sa Đurom Županom. Marinko, restoran Marinko. Marinko, šef se zove Marinko, da. I Marinko me pitao, kao Miro se nalazi u bolnici, mi bi želi znati kakve ožiljke, imali nekih posebnih dokaza da se može znati da je to Miro. Da sam ja rekao da ima poseban ožiljak tu ispod oka, na nosu i da imao ove zadnje dane ima veliki križ na prsima sa raskršćem. On kaže, ona je sigurno to on, to on tako izgleda i da ima samo jednu ranu. Sad on je na ono rekao da ima sa lijeve strane. Onda su mi oni dali informaciju, Ljubo i Joško, dali su mi informaciju da ga možemo prepoznati po ožiljku kojega je imao, mislim, sa lijeve strane. Mislim, sa lijeve strane, otprilike od pola nosa na lice u dužini otprilike 4 cm. I imao je ožiljak između, na sastavu obrva. Tako da smo mi njega i na osnovu tih informacija ili tih informacija od Joška i od Ljube. Tome smo ga prepoznali i onda odgovarala je visina. Na koncu nije bilo sumnje, u samom početku smo znali da se radi o njemu, međutim ipak nam je trebala neka potvrda za koju se možemo čvrsto uhvatiti. A čudi me zašto su dolazili na takav način da me pitaju zašto me nisu doveli da vidim u bolnici brata, da utvrde da li je točno on. Tako da je taj, ne znam, sumnjiv mi je i taj razgovor sa ovim šefom od tog lokala. A taj šef na onog lokala kasnije rečeno da je čak Miro posebno razgovarao i da je Miro bio od te grupe sa večere odvojen i da je razgovarao sa Đurom Županom na samo čak pola sata. Ali prve sumnje su mi se javile da nešto nije u redu. Nakon Mirove smrti niko se nije našao dostojnim, odnosno za potrebnim da upozna nas sudionike akcije kako je izručeno Mirovo tijelo, kada je bio prvi pokop i tu se već počele sumnje neke javljati. Nakon 3, 4 ili 5 dana, ja vam stvarno to sad ne bi točno znao reći, ali koliko dana je navodno tijelo bilo izručeno iz Crvenog križa iz Benkovca u mrtvačnicu u Zadar. I tako ja sam razmišljao da bi išao pogledati Mirino tijelo, međutim Antonio Lekić mi je sugerirao da ne idem gledati jer da izgleda užasno. Da izgleda užasno i da mi je bolje da ga zapamtim kako mi je bio u sjećanju. Dok bi godinu dana poslije toga, kada je bila sahrana u Zagrebu, gdje smatram da sam svakako bio trebao biti prisutan na tom uviđaju i tako da mi se uopće ne bi bio izvješćen o tome, nego da bi mi se reklo da me nisu mogli pronaći. Jednostavno da me zaobiđe opet to. Tako da nisam niti taj puta vidio Mirino tijelo. Jedino iz svih zaključaka kojima sam došao i s kime sam god pričao, svi kažu da niko nije vidio tijelo. Jedino Antonio Lekić koji mi tvrdi i Ivica Drviš da su vidjeli tijelo. Tako da to čak ne znam šta i kako, ali isto mi pobuđuje sumnju da nešto tu nije u redu i neštima. I onda je meni rečeno i Slavici, ženi mu, da sutra idemo u Zagreb, da će se Mira zakopati tajno u Uroševcu, a to je navodno bila je njegova želja. Ako pogine, da njegovi borci ne znaju za to, nego da se drži u tajnosti dok rat ne prođe. Tako da smo ja i Slavica avionom došli u Zagreb, a Miro je odveden navodno iz Zadra i to ja mislim da je bio u auti Toni i Ivica Drviš. I ospavali smo tu večer u Tonijevoj kući i ujutro kad smo se probudili, navodno Toni i Ivica su rekli da iđu oni obaviti tamo u mrtvačnicu da vidu gdje će naći grob i da obave sve ostale stvari.
koje treba za pogreb. Poslije dva sata su došli i rekli su meni, Joško, ako želiš vidjeti Mira, možeš, ali mi preporučujemo i želi bi, pošto Miro ne izgleda baš dobro, da su već navodno crvi, da su mu, da je po crncavi, da su mu crvi ušli u oči, da bi pametnije bilo da ga ne pogledamo, ja i žena mu. Iz opisa isporuke tijela i takozvane identifikacije jasno je da se je htjelo izbjeći da bi itko ko je osobno poznavao Miru vidio to tijelo, a Marinko Klapan je od Mirinog brata Joška tražio elemente prepoznavanja da bi ih onda ispričao liječnicima koji su trebali identificirati tijelo. Ne obducirati, samo identificirati po informacijama dobivenim od treće osobe. Nijedan od liječnika prisutnih na identifikaciji nije Miru vidio živog. S obzirom na sve okolnosti, možemo se pitati da li se je uopće radilo o identifikaciji ili su te informacije njima trebale da bi identifikacija na papiru izgledala korektno i ostavljala dojam da se radi o pravoj osobi. Jer konačno, da li se takve beznačajne stvari kao ožiljci mogu uopće vidjeti na tijelu koje je bilo u tako lošem stanju, kako to Lekić tvrdi? Znači, tijelo je samo pregledano u Zadru, dok se je obdukcija i sve ostalo trebalo obaviti u Zagrebu, izbjegavši tako svaku mogućnost prepoznavanja ili neprepoznavanja, Miro je pod izlikom da je to bila njegova želja tajno i na brzinu pokopan pod krivim imenom, da bi se poslije godinu dana otkopao kad osim Lančića nije više bilo moguće puno toga vidjeti, ali ni tada nitko osim uvijek istih, Lekića, Drviša i Pašalića, nisu mogli vidjeti tijelo. Treba još odgovoriti na pitanje rana ili rane od koje je umro Miro Barišić i tog Lančića sa križem čije porijeklo i uloga su vrlo mistični. Tijelo koje je dobiveno od Srba imalo je samo jednu prostijelnu ranu, to tvrdi Marinko Klapan kao očevidac, a i liječnici koji su ga pregledali. Na jednom tijelu koje je u takvom obliku teško je zamijetiti neku ranu, znate. Tu jednostavno pranjem patologije to ostranjivao i ustanovio je da je pokojni Miro dobio metak od prilike, samo što ne mogu to sa sigurnošću tvrditi da je rekao, on je dobio od prilike, ispod srca je dobio metak i taj metak je izašao negdje od traga. I to je jedina rana koja je tog trenutka, koju je on tog trenutka konstatirao na Mirovom tijelu. Kasnije sam čuo od... Samo prosto, da ste vi to vidjeli? Ja sam vidio, on je meni pokazao gdje je pogođen. Gdje je pogođen. I vidio sam ranu koja je bila od prilike ispod sice, recimo jedno 5-6 cm, tako dolje, možda i 10. Nije bilo nikakvih drugih vidljivih rana? Nikakvih drugih vidljivih rana. Kasnije sam, to ne bi mogao sa sigurnošću kazati, sam čuo ili od Dominisa ili od Kujundžića, čuo da je imao i jednu laganu ranu, ali da je to više okrznuće bilo nego rana. Negdje u predjelu kuka, bedra, otprilike tako tu negdje. To ja to nisam vidio. Dakle, rana od koje je Miro podlegao je sigurno ta rana. Drugih rana, dakle, kasnije iznošeni podaci u novinama koje sam pročitao, ne znam, čini mi se, u Panorami ili tako, neki polužute novine, sam pročitao gdje je Miro dobio Rafal, međutim, ne radi se o Rafalu, moguće da je to metak iz Rafala. Međutim, na Miru nije bilo više tih rana i to je sigurno tako. Što da kažem, naime, Miro je... Možda je važno spomenuti da je Miro pronađen potpuno gol. Potpuno gol. I to je pronađen iznad Vrane, iznad sela Vrane. Na te tvrdnje Zrinko Šarić odgovara. Jer vidite, kad je za to tijelo, ja ga nisam niša vidjet. Na obdukciji nisam bio. Na raspoznavanju tijela nisam bio. Tako da ne mogu reći da li je on bio ili ne. Ali, kažem vam, opet ponavljam ono što sam već prije rekao, nakon čovjek koji je došao nakon godinu dana od njih,
naš čovjek Hrvat koji je živio gore u tome selu gdje je bila samo jedna kuća naša, koji je došao nakon godinu dana, on je rekao da je bio gori jedan čovjek, da je poginuo, da je bio gori oko dva tjedna, znači oko 14 dana, dva tjedna je bio gori, da je smrdio, da je njih sve vodilo da ga vidu, da ga poznaju, a ovi su opet tvrdili da je nakon četvrti dan da je došao u Zadar, da se tijelo vratilo u Zadar. Znači, to se ne slaže, to znači neko laže. Potom izgleda da ti sumnjaš da je njegovo tijelo u njegovom grobu? Ja sumnjam i stojim iza toga da nije njegovo tijelo uopće u hrvatskim rukama, da nije uopće njegovo tijelo na Mirovoj. Ja sam čak i predlagao da idu Mirovo, znaju gdje je ostao, da idu Mirovo tijelo sami izvući. I sad navodno je bilo govora da bi oni mogli da će pokušati tijelo izvući. Sad za tijelo je čak rečeno da će oni preko generala i nekoga na svoj način doći do tijela. A kako je tijelo došlo u Zadar i na koji način i ko je bio prisutan na edukciji, ja ne mogu puno reći, samo mogu reći da je jedan doktor koji je tvrdio da je vidio Mira tamo, a zove se Vukić. Luka. Vukić Luka. Da je on isto vidio na ono da je rečeno da je to Miro Barišić, da je pozvan sa četvero ili petero doktora u noći tajno, da pogledaju i da samo potvrde i da kažu da je Miro Barišić mrtav i da je tu. I čak je taj doktor rekao, ali da je bio presvučen skroz, da je, kaže, bio u čitavom kompletnoj hrvatskoj uniformi, tako da nisu puno toga vidjeli, samo prsa i glavu, ali kaže koliko je mogao primijetiti, bio je samo jedan metak sa desne strane ispod srca. A sad ne mogu, ja sam čak postavljao pitanje da li je mogao vidjeti da li je metak ušao s leđa ili sa prednje strane. Ja mislim, koliko se sjećam, rekao je da nije mogao vidjeti, da ne može to potvrditi. Ali je rekao da ima jedan samo metak i to ispod srca sa desne strane. Kako su oni mogli napraviti identifikaciju Mire, kako oni znaju da se uopće radilo o Miri, pošto ni jedan od njih nije nikad Miru vidio živog? E to ja ne znam. To bi trebalo pitati pojedino sve doktore kako je rečeno i ko je rekao i ko ih je pozvao. A ja sam bio tu i znali su za mene i znali su za familiju. Zbog čega i zašto mene nisu pozvali? Jer vam poznato da je još netko vidio mrtvoga Miru? Pa mrtvog Miru je vidio, dakle, kad je došao 5 dana prije toga onaj čovjek koji je vršio obdukciju, to je čovjek patolog iz Zadra, zatim određeni ljudi iz policijske uprave Zadar, ne znam točno koji, i najvjerojatnije njegov brat, nekoga je morao prepoznat i reći to je Miro. Da bi mogli odgovoriti na to i druga pitanja, morali smo dobiti potvrdu od liječnika koji su bili prisutni na identifikaciji i potpisali dokument o identitetu. Dobili smo ime doktora Lovre Vukića, kojega smo u ponedjeljak 23. januara 1995. posjetili u njegovom domu i tražili da svjedoči pred kamerom onome što je vidio i doživio. On je odbio dati intervju u kameru, ali je rekao da je usred noći bio pozvan u bolnicu na patologiju gdje su on i još dvojica liječnika trebali identificirati tijelo Mire Barišića. Kako ga nitko od njih nije poznavao, to su napravili na osnovu opisa koji je došao iz Zagreba. Nitko od prijatelja ili obitelji nije bio prisutan. Morali su položiti zakletvu da bez dozvole neće nikome otkriti što su vidjeli, jer da je to državna tajna. Rekao je da su svi relevantni dokumenti o nalazima poslani vladi. Od doktora Vukića dobili smo imena ostalih liječnika koji su prisustvovali identifikaciji. U srijedu 25. januara oko 22 sata nazvali smo doktora Kujundžića, koji je rekao da nije vidio Mirino tijelo, ali da ga je vidio doktor Dominis, koji mu je u razgovoru rekao da je tijelo imalo samo jednu prostrijelnu ranu negdje ispod srca, od koje nije odmah umro, nego je iskrvario. Pregledao ga je patolog doktor Duela, a da je obdukcija izvršena u Zagrebu. U četvrtak 26. januara nazvali smo primarijusa doktora Dominisa, na kojega nas je uputio doktor Kujundžić.
Doktor Dominis je bio zbunjen, čak šokiran našim pozivom. Nije nam ništa htio reći i na kraju je nijekao da je uopće vidio tijelo Mire Barišića. Iz nekog razloga se je bojao o tome čak i razgovarati. Isti dan nazvali smo doktora Dujelu rekavši, iako to nije bila istina, da nas je na njega kao patologa uputio doktor Dominis. On je isto tako bio zbunjen našim pozivom rekavši da samo obitelj ima pravo postavljati pitanja. Pitao je tko smo mi, pošto smo mu dali informacije, rekao je da je prisustvovao identifikaciji, ali ne obdukciji jer je ova izvršena u Zagrebu. Osim toga rekao je da to nije bilo oficijelno nego na zamolbu doktora Dominisa koji ga je zamolio da bude prisutan. Nije nam htio reći koje rane je vidio jer da to nije bila svrha identifikacije, taj da je tijelo bilo u lošem stanju. Dakle, ni jedan od liječnika koji su prisustvovali identifikaciji nije htio, to jest očito nije smio nam dati bilo kakve informacije u kameru, jer su, kao što smo već napomenuli, sve činjenice vezane za smrt Mire Barišića klasificirane kao državna tajna. Đuro Župan, kojega smo pronašli u Beču gdje živi od 1992. godine i koji nam je tom prilikom dao intervju na inicijativu Marinka Klapana, tada nam je obećao da će on privoliti doktora Dominisa da nam dade intervju, što se i dogodilo. Poslije kraćeg vremena dobili smo obavijesti iz Zadra da je doktor Dominis spreman dati intervju u kameru. Doktore Dominis, vi ste identificirali tijelo Mire Barišića kada je bilo ovdje u Zadru. Možete nam o tome nešto reći, ko vam je dao nalog da to napravite i šta ste vidjeli? Da, meni je usmeno, ja mislim, dao opis. Ja bio sam si sa Stipom Kujužinićem kod Marinka Klapana, gdje su mi rekli da bi trebalo da su dovezeni neki naši ubijeni ljudi i da bi trebalo ići u mrtvačnicu i vidjeti opis tih ljudi. Ja sam o tome obavijestio doktora Dujelu i tu je bio prisutan još doktor Vidušić. Pa imamo budući da poznate ljude koji drže ključeve od mrtvačnice na groblju, pozvao tog čovjeka koji je otvorio mrtvačnicu i tamo smo zatekli u jednom sanduku leš koji je bio već mumificiran, bio je crn, već su crvi izlazili iz njega, koji je imao jednu ranu pod lijevom dojkom, bio je u jednoj crnoj majici, imao je zlatni lančić sa križem, imao je jedan ožiljak na koji su mi prije, na lijevom obrazu, na koji su mi prije dali, sugerirali da to pogledam jer da bi se moglo raditi o pokojnom Miru Barišiću. Donji dio tijela je bio u hlačama i na nogama imao visoke tenisice, tako nešto to. Nakon toga smo otišli nazad i taj opis sam prenio Marinku Klapanu. Da li ste vi službeno to radili ili samo na inicijativu Marinka Klapana? Ha, ništa službeno, znate, nikakvih dokumenata ja nisam imao ni službeni, nisam ja ikome davao službeni, nego ja sam bio u to vrijeme ravnatelj medicinskog centra. I to je tako bilo. To je tako se radilo da se ne daje puno u javnost, da se ne daje nikome ništa, nego je to samo ljudima koji su i poznavali Mira pokojnog i... Nijedan nema svjedok koji kaže da je vidio tijelo Mire Barišića koji su ga poznavali od prije. Pa nas interesira da li je vama poznato zbog čega bi ga vi identificirali koji ga niste poznavali. Ja sam bio ravnatelj medicinskog centra u to vrijeme. Tako meni su se obratili ljudi koji mene isto poznaju da odem gore na groblje, na mrtvačnicu i da vidim je li to. Ja ga nisam poznavao. Da li je poznato da li je neko bio drugi od ljudi koji su ga poznavali, jer tu je bio Mirin brat, suborci koji su bili s njime i mnogi drugi koji su ga znali, pa su možda... Ja to ne znam.
Postoje neke informacije koje je čak rekao, ali ne pred kamerom, i doktor Vukić, gdje kaže da je to bila državna tajna i da su oni dali zakletvu da neće nikome reći šta će biti. Da li je vama netko rekao nešto slično? Nije mi niko ništa rekao da to treba biti neka državna tajna, ali svakako da se to ne treba širiti, da tako može u jednom užem krugu biti i da se uglavnom ne priča drugim kolegama i tako. Znači, po onome što ste vi vidjeli, samo je bila jedna rana na tijelu? Samo jedna pod lijevom dojkom. Doktore Dominis, da li vam je poznato tko je vršio obdukciju tijela pokojnog Barišića i gdje? Ja to ne znam vam odgovoriti. Navodno je pod drugim imenom trebao biti prebačen na sudsku medicinu u Zagrebu. Ne znate više ništa o tome? Ništa, ja više ne znam o tome. Jer ja sam bio samo tih par minuta, pogledao tijelo i otišao nazad. Doktore, da li je bio praksis u Zadru za poginule hrvatske vojnike da se vrši obdukcija ovdje ili negdje druge, za one koji nisu bili odavde? Glavno, svi poginuli vojnici bili su obducirani u medicinskom centru Zadar. Da li vam je poznato zbog čega to nije bio Miro Barišić? Ja vam na tom, meni to nije poznato, pa vam ne mogu odgovoriti ni da ni ne, ali možda vam treba reći da on je bio među prvim našim koji su došli kao stradali u borbi sa Srbima. A je li zbog posebne važnosti on prebačen u Zagreb, i to vam ja zbilja ne mogu reći. Pošto ste vi deficirali tijelo i vidjeli da postoji jedna rana, da li vam je, možete opisati ranu, kakova je bila, točno gdje je bila, kolike je veličine je bila? Ona je bila tako ispod lijeve dojke, malo prema medijalno. Točnih dimenzija ja vam bi mogao reći, ali tako, bila je par centimetara velika sa uvrnutim rubovima prema unutra. Gdje nije bilo tragova baruta i tako da se ne bi moglo reći da je izbliza. A kako je nastala to, ja nisam ni stručnjak za to, tako da ja i ne bi mogao nešto posebno reći. Da li znate da li je to ulazna ili izlazna rana? To ne znam, ne mogu reći to. Jedni pričaju da ima rafal preko cijelog tijela, drugi pričaju da ima samo jedan metak u srcu, treći pak pričaju da je prostreljen s jednim metkom kroz glavu, ali poklapa se više manje u svim tim izvještajima, se poklapa priča da je duga devetka. Što znači da je bila pucano iz blizine. Pa pucano iz blizine, dosta blizine. Nije bilo iz daleka. Kad sam je bilo okrenuti više leđima k njima nego, jer kako sam njega ponosio, tako je uvatio na staj rafale, ja? U tom trenutku više niko nije puca po nama. Sad tu ima nelogičnosti. A vatra je mogla doći iz pravca iz kojeg se naši dječi povukli. Ali vi vjerujete u izdaju da je bila izdaja? Vjerujemo u izdaju, sigurno. Apsolutno. Iz svega ovoga se jasno vidi, kako je rekao Boris Prebeg, da nešto ne štima, ili točnije da ništa ne štima. Zapravo sve ovo što smo čuli samo potvrđuje sumnju da su naredbodavci iz Zagreba pod svaku cijenu htjeli spriječiti da nešto ne bude otkriveno. A to nešto može biti ili rane od kojih je Miro podlegao, ili stvarni identitet tijela koje su ovi doktori pod zakletvom i instrukcijama iz Zagreba identificirali kao Miro Barišić. Osim toga, Dominis govori o mrtvačnici kao mjestu identifikacije, dok ostali kažu da je to učinjeno u patologiji bolnice u Zadru. Dominis također tvrdi da je Miro bio u crnoj majici, dok drugi tvrde da je bio presvučen u hrvatsku uniformu. A ako je bio u crnoj majici, kako je Dominis mogao vidjeti prostijelnu ranu?
Domenić u svom intervju koji je dao na inicijativu Marinka Klapana, a sigurno uz suglasnost Brzoje i Dražine, spominje Lančić koji Lekić i ostali sa oficijelne strane ističu kao glavni dokaz da se radi o tijelu Mire Barišića. Iz razgovora sa svjedocima izgleda da je taj Lančić Miro počeo nositi kratko prije akcije u kojoj je poginuo. Tko je Miri dao taj Lančić? Poslušajmo opet što je Joško Barišić rekao Marinku Klapanu kad je ovaj od njega tražio elemente prepoznavanja. Da sam ja rekao da ima poseban ožiljak tu ispod oka, na nosu i da ima ove zadnje dane ima veliki križ na prsima sa raskršćem. Boris Prebek sa svoje strane tvrdi da je on prije akcije vidio Lančić kod samog Đure Župana. Po pogiblju Mire, vi ste jednom prilikom pokazivali Mirin Lančić za koji ste tvrdili da vam ga je Miro dao u slučaju njegove smrti. Potpuna neistina, opstrukcija, apsolutna neistina i opstrukcija. Ni u jednom jedinom slučaju ponovno se vraća Mira Barišića sam vidio zadnji put na večeri u gostionici Marinko. Ne znam kome je to za cilj, ne znam kome je to sredstvo, ali sve ove insinuacije koje čitate očito pokazuju i očito otvaraju pretpostavke da Miro Barišić nije poginuo slučajno. Nikakvog veze, nikakvog Lančića i nit sam ga kome pokazivao. To je apsolutna laž i neistina. Da li znate možda da li je Brzoja pokazivao taj Lančić i pričao o tim riječima? Što ja znam, nije istina. Mislim da konkretno pitanje možete postaviti gospodinu Brzoju. Što ja znam, mislim da s tim također nema nikakve veze. Da je to čista opstrukcija određenih organa, određenog sektora Ministarstva obrane, nažalost. Dobro, ja bih mogao se nadovezati na ovo još i reći ovako. Ja sam bio prisutan kada je jedan čovjek pokazivao Lančić drugome i govorio, ovako ga izvadio van i pokazivao. Ja sam stajao jedno 5-6 metara dalje od tamo. Ja nisam mogao vidjeti da li je to Lančić od pokojnog Mire, ali po tim riječima je. Ja ne mogu sada tvrditi 100% da ste to vi. Ja sam do sada mislio da ste to bili vi, ali sad mi se povezuje još jedno pitanje. Da li je to bio Brzoja ili vi? Uglavnom, jedna osoba je bila, ja sad sa sigurnošću stvarno ne mogu reći koja, jer sam u dilemi sada. Neko mi je tvrdio, ali više ne mogu, nisam ništa ja zapisivan. Slavica moguće sve, da su vidjeli ko župana Lančić, pokojnog Mire. Da li je bio lanac na Miri, njegov zlatni lanac? Kada ste lanac bili? Je bio, jeste, lanac sa velikim križom. Još je nešto bilo, znam da je to bilo, da je o tome, da je to mi dao kao informaciju za prepoznavanje, Joško mi je dao informaciju i da se i sa tim poklopilo. Dakle, lanac sigurno je bio. Godinu dana poslije, kada smo tijelo ponovo, kada smo ljes vadili iz groba i premještali i pokopali ga pod punim imenom i prezimenom, onda se odlemio sanduk i onda sam ja tijelo vidio. Radi toga što me zanimalo, da li je ostao njegov Lančić na vratu. Pa, nisam ja želio vidjet kako on izgleda, nego sam morao se uvjeriti da je to naš Miro koji će biti ponovo zakopan na drugom mjestu. Po svemu izgleda da je ovaj Lančić koji je Miro počeo nositi kratko prije pogibije trebao odigrati ulogu glavnog elementa identifikacije, jer teško je vjerovati da je Prebeg krivo čuo i vidio ovo u vezi Lančića. Dakle, kao i uvijek od samog početka, Lekić, Drviš, Pašalić i Nikola Krišto su ti koji su jedini prisutni svemu što je drugima onemogućeno. Lekić i Drviš organiziraju, odlučuju, zapovijedaju, izviđaju, pregovaraju sa Zagrebom. Oni jedini tumače takozvanu istinu. Oni jedini su vidjeli tijelo po iskopu i tako dalje. Drviš ne spominje kako se je on mogao uvjeriti da je to tijelo njegovog velikog prijatelja, a Lekić u svom odgovoru čini logički salto mortale, jer na pitanje da li su se poslije iskopa mogle vidjeti rane kaže da ne, jer je tijelo strunulo,
a kad je bilo pitanje detalja za identifikaciju, onda je bila u dobrom stanju. Dakle, gospodine Lekiću, da li su se mogle vidjeti rane na tijelu i da li se je moglo vidjeti da je to Miro? Slušajte, jako je teško poslije godinu dana tijela koja se raspada nešto vidjeti. Naročito meni koji nisam vičan tom poslu. Moglo se vidjeti po konstrukciji tijela i karakterističnoj konstrukciji tijela pokojnog Mire da je to Miro. I 100% sam siguran da je Miro, pošto imao i lančić svoj na vratu i kosa i struktura i jedan karakterističan ožiljak na desnoj strani. Tijelo nije toliko bilo raspaznuto radi toga što je bilo zalemljeno u tom sanduku. Vjerojatno se stvorio jedan vakum gdje se nije moglo tako brzo raspadati. Poslije akcije Oluja u policijskoj stanici Benkovac nađene su ove slike i dokumenti koji će može biti rasvijetliti neke okolnosti. Pogledajmo najprije popis imena Bojne HOS-a iz 1991. godine sa imenima svih njenih pripadnika, pa onda popis svih pripadnika antiterorističke jedinice kojom je zapovjedao Đuro Župan, izvještaje o namjerama Hrvatske vojske, priznanice na izdato naoružanje itd. Tko je mogao poslati ove dokumente Srbima? Jasno sam onaj koji je ove dokumente imao po službenoj liniji, a radio je za Srbe. Također su pronađene i ove slike. Mrtva tijela ubijenih boraca kod Pristega, Turića, Panđića i Bebana, te slika tijela Mire Barišića. Sa ovim slikama otišli smo na odjeljenje za sudsku medicinu pri Karolinskom institutu u Štokholmu. Patolog je rekao da je nemoguće ustvrditi bilo kakve činjenice bez pregleda tijela, ali za Turićevu grupu je rekao da su oni po nekim indicijama sudeći ubijeni hicem u potiljak, na što upućuje masivni izljev krvi u području glave, kao i boja na očnim kapcima, što je tipično za one čiji potiljak je bio izložen velikom nasilju. Ako su Srbi dočekali ovu grupu i znali za njezin dolazak, te ako je Miro jedini poginuo od Rafala kojega je na navodno na njega ispalio iz blizine jedan Srbin, zašto je onda njima trebalo toliko vremena da pronađu njegovo tijelo i zašto bi brzo ja njima trebao dati lokaciju gdje se je to dogodilo koju je on dobio od Nikole Krište? Po Šarićevu opisu slijeda događaja, to je s njegovog Mirinog i Mustačevog povlačenja od mjesta gdje je okršaj počeo do mjesta gdje je Miro navodno fatalno ranjen, udaljenost je mogla biti 30 do 50 metara. Ako je udaljenost od te točke do sabirne točke bila tako mala, a nikakve pucnjave više nije bilo, onda je neshvatljivo zašto jedan od njih nije otišao po pomoć, jer su znali gdje se ostali nalaze. Nikola Krišto tvrdi da je Miru pronašla srpska vojska i da je tijelo donešeno na hrvatsku stranu od srpskog oficira Kosa Ristića, o čemu Prebeg i Marinko Klapan imaju sasvim druge informacije. To je sad priča. Ja to znam samo iz drugih ljudi šta su pričali, članova grupe. Rekli su da je tijelo našao neki čoban ili čobanica i da je tijelo prebačeno u Benkovac, u Crveni križ. I onda iz Crvenog križa da je tijelo došlo u Zadar, u mrtvačnicu. Otkuda se je poslije tijelo prebacilo u Zagreb i Miro se sahranio pod drugim imenom. Sve tajno, tako da što se tiče samog tijela, samo dvojica ljudi su ga navodno vidjeli. Ja ne znam to točno mjesto, međutim, tako nekako znam otprilike. Postoje dva puta koja se račvaju, dakle, od mjesta gdje je po svemu sudeći poginuo do mjesta na kojem je pronađen, to je udaljeno otprilike 2 do 3 kilometra. Ili je Miro, to zaključak je, ili je Miro ranjen, sam se izvlačio ili ga je neko donio do tu. Međutim, prije bi se dalo zaključiti da je sam tako ranjen dovukao se do tu. Naime, iz priče sa mojim zapovjednikom, jer sam bio i sam
pripadnik te jedinice, specijalne jedinice policije, Đuran Županon, on spominje mogućnost da je nakon ranjavanja Miro, nakon što je ranjen bio i nakon što je po svemu sudeći bio odsječen od svojih dečki, koji su skupa bili u jedinici, on se sam izvlačio, da se on sam skinuo da bi mogao na neki način iznenaditi neprijatelja. Jer dok bi čovjek kad ispred sebe vidi golog muškarca, u prvom trenutku je frapiran, iznenađen. Ne znam što će napraviti. To na neki način daje mogućnost reakcije dotičnog borca ili čovjeka, u ovom slučaju pokojnog Mira. I njegovo iz razgovora sa tom jugoslavenskom vojskom, to isto ne bi mogao kazati ko mi je kazao. Mislim da mi je to Kujundžić rekao. Roba je bila složena pokraj njega. Dakle, po svemu sudeći, on onog trenutka kad je iznemogao, on je legao i tu je preminuo. Ovoj priči ne treba nikakav komentar, jer da se ne radi o ovakvoj tragediji, čovjek bi se smijao naivnosti ovakovih tvrdnji. Miro, kao što znamo, nije bio odsječen od svojih suboraca, on je od njih ostavljen svojoj sudbini. A na pitanje kako je Miro stigao na to mjesto i tko ga je tamo doveo ili odvukao, moramo još odgovoriti. I sad u razgovoru, pričama uz kavu, kružile su priče, svaki je imao svoju neku verziju. Druga verzija opet na način da je Miro samo bižao sam na jednu stranu i ranjen i da je ostavljen, kao oni su se povukli. Miro je ostavljen tamo nadajući se od ovih ostalih da će se on sam na svoj način izvući. Uz to je usko povezano pitanje što se je dogodilo sa Mladenom Mustačem. Zašto je on, dok su se ostali povlačili, ostao na mjestu okršaja gdje ga je sreo Ivica Krišto? Što je on tu radio i zašto je on otišao za Mirom u pravcu suprotnom od dogovorenog pravca povlačenja? Pa u prvi mah, nakon što sam čuo da je pokojni Mladen poginuo, nisam ništa tu vidio sumnjivo, jer znam da je bio na putu u Austriji i znam da je se trebao tu večer vratiti i znam da smo prije navečer zajedno bili u Tkalšićevoj i da je vjerovatno i kasno legao, jer on je još poslije onaj, ja sam morao ići u Lučko, oni su još malo ostali gore u Tkalšićevoj. I bilo mi je normalno pomisliti da je možda bio umoran, da je zaspao ili... Ali kasnije sam čuo neki proturječa, dosta kasnije, da čak nije ne postoji uviđaj u nijednoj stanici policijski o toj nesreći. Neki su tvrdili da je čak bio pogođen metkom, da je bila rupa u njegovu tijelu od metka, ali to nisam našao nikakve dokaze. Ali me kod Mustača sam neke sumnje doživio, to što je se on nakon akcije bio je strašno slomljen i potrešen. A poznavao sam ga kao jednog stabilnog i čvrstog čovjeka kojega to ne bi moglo toliko, pa sam tu zapravo doživio isto prve sumnje da je pokojni Mladen nešto vidio u toj akciji što nije bilo u redu. Pošto smo iz drugih izvora čuli slične tvrdnje, pokušali smo doći do informacija koje bi rasvijetlile slučaj Mladen Mustač. Uspjeli smo pronaći roditelje Mladena Mustača negdje na periferiji Zagreba. Razgovarali smo sa njima i ono što smo čuli potvrđuje sumnju Ilije Babića da je Mladen Mustač ubijen u takozvanoj automobilskoj nesreći. Kako ste doznali za smrt vašega sina? Za smrt mog sina sam saznala preko telefona. Nazvala je milicija jutro u 7 sati, da li to stan Mustač. I ja sam kazala da, kaže, ko je na telefonu, Mladena mama, dođite se u Ilicu 45 po stvari. Ja kažem, šta je Mladen poginuo? Nisam dobila odgovor, poklopila se slušalica. Počela sam strašno vikat, ponovno se zvalo. I ponovno je rečeno da stvari nije opće javljeno da je poginio. Dok nismo onda poslije saznali
kad je već bilo ono na kraju sve gotovo, da je snaga išla, javila sam snagi, ona otišla na posao da ide u Ilicu pogledati, ona je došla u Ilicu 45, sa svojom sestrom je išla, tam su bile stvari Mladenove i došla je s tim stvarima doma i ona kaže Mladen je poginio kod Samobora, da je čula. I na sudsku medicinu nismo nismo mogli doći mi. Da nismo spustili, ne znam za, radi čega, ne znam. Tužni i pretužni skupe, imam tešku zadaću da eto, po drugi puta u godinu dana opraštam se od svojih najboljih prijatelja. Poslije Nikice Mijača, mučki ubijenog od domaćih izdajnika, izgubio sam još jednog dragog prijatelja iz djetinjstva, časnog i plemenitog muža i velikog domoljuba, Mladena Mustača. Tragična i vrlo sumnjiva smrt odnijela je iz naših redova još jednog vrijednog člana. Gaženja automobilom bila je metoda i sredstvo smrti krajnjih ekstremnih hrvatskih rodoljuba. Hoćemo li ili znati ikada punu istinu o smrti našeg dragog Mladena? Što znate o detaljima nesreće u kojoj je Mladen poginuo? U detaljima nesreće ne znamo ništa. Nego ono, kad smo bila sahrana Mladena, kad smo čuli na sahrani da je to smrt odmetnuta. Baš detaljima nesreće ne znamo kako je poginio. Jer ne kažu da je neki kamion se zaletio, ali mi ga nismo vidjeli mrtvoga da ga vidimo jel nije bio on potrgan, ne. Glava bila čitava, a kola su bila zdrobita. Da li ste tražili dokumente, službene nalaze o tom slučaju i što su vam rekli? Tražila je službene nalaze njegova žena sa advokatom, ne znam kako se zove advokat. I nismo dobili nikakav odgovor. Ovaj prijatelj Mladena Mustača također zna da je Mladen ubijen i naš izvor nam je dao informaciju da je na dan pogibije u 5 sati ujutro na ulazu u Zagreb iz pravca Samobora viđen Nikola Krišto samo nekoliko sati nakon pogibije Mladena Mustača. Vi ste imali jedan posjed od hrvatske vlasti. Da li se može znati ko je to bio? U hrvatske vlasti, to je su bili Mladinovi, tako reći, prijatelji koji su stanovali s njime, Krištof Nikola i još dvojica. Ali ovi drugi dvojica nisam poznala. Što su vam rekli? Krištof Nikola mi je rekao, kaže, sad o ovome šutite, jel kaže, preti i vama, može vas se vas poubiti i djecu i kuću vam mogu dignuti zrak. Ali nije rekao ko i zašto. I poslije Nikola Krištof nije s nama saobraćal. Što vi mislite o pogiblji vašeg sina? Je li je tu sve čisto i do kakvog ste vi zaključka došli tu? Ja kao tata od pokojnoga, ja mogu samo reći da u tome svemu, je li? Ne možemo ništa genetivno još znati jer se to sve ubilo ovako. Pa dobro, reći. Pa mi kao roditelji sumljamo da je on poginul sa od srpske strane, nego iz hrvatske ruke. Da je on poginuo. Čuli da je imalo neko treba dobiti 100.000 maraka za Mladinovu glavu. Da Mladin previše toga znao. A šta je znao Mladin, ne znamo. Kako ste doživjeli vašega sina kada se vratio iz akcije gdje je poginuo Miro Barišić? Kada je moj sin došao iz akcije, kada je poginuo Miro Barišić, došao je, bio je sav slomljen. Jedo se popeo uz kat. Vi ste htjeli ići na prvi pogreb Mire Barišića. Što vam je Mladen na to odgovorio? Mladen mi je odgovorio, mama ne možeš ti nas provoditi jer je i meni glava u opasnosti. I kaže, ti ne možeš na taj sprovoditi sa mnom. Mladene, kada smo se vozali ovdje, po gradu, kad sam nazivao to naše
vozanje i pješačanje patroliranjem, kad smo završavali zajedno poslove, da bismo naoružali nekrštene Hrvate na Drini, svaki put kad si sjedao u kola, prekrstio si se, kad bi upalio kola, prekrstio si se, na svakoj si se okuci krstio, ja sam ti se divio što držiš toliko do svoje vjere. Ja sada ovdje ispraćajući te zajedno sa tvojim prijateljima i članovima tvoje obitelji, koji si jako volio i koji si često pominjao, sada ću se i ja, nekršteni Hrvat sa Drine, da se ti nikada ne bi zaboravio prekrstiti. Neka ti je vječna slava, Mladene. I još jednom, za dom, spremni. Spremni! Daljnjim istraživanjima došli smo do vrlo važne informacije da je tijelo Mladena Mustača prebačeno u traumatološku bolnicu u Braniminovoj ulici. Tu je jedna bolničarka vidjela to tijelo i svjedočila da je Mladen Mustač imao prostrijelnu ranu na potiljku. To također potvrđuje izjava Mustačeve majke, koja kaže da je na pogrebu vidjela tijelo svoga sina koje je bilo potpuno prekriveno. Netko je podigao skutak tog pokrivača, ali samo toliko da se je mogla vidjeti jedna strana lica i glave, i tad su je upitali da li je ovo lik vašeg sina. Dobili smo i ove snimke sa pogreba Mladena Mustača, koji je kao i kasnije Miro Barišić dobio svečan pogreb, sigurno zato da bi se otklonile sumnje o njegovoj pogibiji. Poslije ovoga možemo konstatirati da sve relevantne informacije upućuju na to da je Miro Barišić ubijen u akciji koja je očito bila organizirana isključivo sa svrhom da bi on bio eliminiran. Na to upućuju sve okolnosti, a najviše to da je samo on poginuo, da je pucnjeva prestala čim je Miro pogođen, da oni nisu opkoljeni i proganjani, što bi bilo neizbježno u ovakvoj situaciji, a to onda znači da je to bilo dogovoreno sa drugom stranom. Ta druga strana su ili županovi ljudi ili četnici pod zapovjedništvom Bože Dražića, šefa policije u Benkovcu i dobrog prijatelja Josipa Perkovića, a također i Ivana Brzoja, koji je donedavno sa njima sarađivao. Tko je pucao na Miru nije ni najvažnija stvar. Pitanje je tko je organizirao i dao naređenje za ovo još jedno ubojstvo hrvatskog borca i rodoljuba i zašto. Sve mjere koje su poduzete da se prikriju činjenice i dokazi poduzete su iz samog vrha vlasti u Zagrebu. Činjenica da ga nitko, apsolutno nitko, osim Perkovićevih ljudi Nikole Krište, Lekića i Drviša i Pašalića nije vidio, te da je tijelo koje je došlo sa srpske strane imalo samo jednu ranu ispod srca, dok Zrinko Šarić i ostali tvrde da je bio ranjen sa više hitaca preko stomaka, je dokaz da se iza ovoga krije jedna konspiracija. Lančić sa križem je nešto što je trebalo poslužiti kao dokaz da je to tijelo Mire Barišića kad je godinu dana kasnije ekshumirano i oficijelno pokopano, ali kada osim Lančića nije bilo više ničega po čemu bi se tijelo moglo prepoznati. Što se Mladena Mustača tiče, on je vjerovatno ubijen jer je znao tajnu ubojstva Mire Barišića. O njegovoj sudbini također ne postoje nikakve informacije, a prijetnje upućene njegovim roditeljima govore jasno tko stoji iza toga, s obzirom da su prijetnje upućene od Nikole Krište. Telefonski poziv Mustačevoj majci došao iz Ilice 45, gdje su preuzete i Mustačeve stvari. Sve je to inače trebalo biti u policijskoj stanici, gdje se je dogodila nesreća i koja je izvršila uviđaj i napisala izvještaj, koji u slučaju Mustač i u ostalim sličnim slučajevima ne postoji. Još jedna osoba je bila nepogodna za organizatore ove akcije, a to je Ivica Krišto, koji se je zadnji povlačio, koji je sreo Mustača i koji je vidio krvavi trag koji je vodio na suprotnu stranu od dogovorenog smjera povlačenja. Zašto se je 10 dana nakon pogibije Mire Barišića Nikola Krišto sastao sa Ivicom Krištom i dao mu naređenje da mora otići u Beograd sa autobombom i tamo je detonirati? Kao pokriće mu je nudio jednu djevojku koja bi ga pratila u autu. To je Ivica Krišto odbio, iako je Nikola Krišto na tome inzistirao u više navrata, shvativši da je to samo jedna zamka u kojoj bi on trebao biti eliminiran. Što se Zrinka Šarića tiče, on je prema iskazima svjedoka od rujna do prosinca 1993. dolazio u Zagreb u ured Tonija Lekića,
pisao izvještaje koje je onda Lekić korigirao dok nije dogovorena konačna verzija. U to vrijeme Lekić je na visokoj funkciji u SIS-u, kao što su i većina drugih koji su imali udjela u ovoj akciji, dobili visoke funkcije u policiji i vojsci. Drugi članovi grupe su jednostavno izgubio im se trak i nisam niti znao di su niti što rade. Dok tokom daljnjih promicanja vremena polako vidim jedni preuzimaju jedna mjesta, drugi druga. Većinom svi zauzimaju dosta visoke funkcije u vojsci. Ostaje do kraja nerazjašnjena uloga Đure Župana u kojega apsolutno svi upiru prst optužbe. Da je njegova uloga u ovom ratu bila vrlo sumnjiva, to je sasvim sigurno. No nas posebno zanima koja je bila uloga Đure Župana u aferi Miro Barešić i da li je on bio karika u lancu izdaje i ubojstva Mire Barešića. I ispitivajući situaciju koja je, ja danas ispitivam još uvijek, ima dosta zavrzlama što ne želim reći javno, možda će jednog dana doći do izražaja, da ću i to reći, što sve čujem. Ali ne mora znači što čujem da je istina. Ali sam uvjeren, i to odgovorno tvrdim ovdje pred kamerama, da je taj dan kad je Miro prolazio pokraj mene i kad mi je rekao da će doći na večer, da mi je rekao da dolazi iz Zadra od Đure Župana. I to možu dečki potvrditi ako imaju obraza i ako imaju hrabrost, neka kaže. Ali tvrdim 100% da je Đuro Župan umiješan u izdaju. I pri kraju večera je Đuro pozvao Miru na samo, jel? I pitao ga, što je Miro kasnije pričao, što je meni rekao i svima što ga je Župan, kad ga je pozvao, što ga je pitao, rekao mu je, čuj Miro, ja isto idem u akciju, sutra preko sutra, pa bi bilo dobro da znamo jedne za druge, gdje će biti akcija, tako da se ne bi sudarili, jel, negdje gore u Brndima. I Miro mu je točno rekao da će to biti taj i taj dan, jel, tu i tu. Bilo je potpuno neuputno i nevojnički da mi postavljamo pitanje Miru Barišiću. I bilo je potpuno i nelogično da Miro Barišić ne zna za izvođenje, ne u tom dijelu, nego u cjelokupnom sektoru za izvođenje linije od Vrlike do Masleničkog mosta. Znači, za postavljanje linije. Odgovorite mi da li je to logično. Ako neko dođe po specijalnim namjenama, pretpostavljamo, veoma velikog dužnosnika Ministarstva obrane, da li je logično da mu ja postavljam pitanja gdje je došao, koji su mu zadaci i šta će raditi? Kako ranije, tako ni sada Župan ne govori istinu. Što je on radio i gdje je bio u momentu kad se je odvijala akcija, ne možemo sa sigurnošću reći, jer svjedočanstva Dražine Brzoje i Klapana najvjerojatnije su dezinformacije. Ali o njegovim aktivitetima i aktivitetima njegove jedinice, general Martin Špegelj, prvi ministar obrane Republike Hrvatske, kaže sljedeće. Ja sam u to doba obilazio bojišnicu Zadarskom zaleđu i Šibenskom zaleđu i na Velebitu. I neko mi je u Zadru spomenuo ime šefa policije ili šefa grupe civilne policije koji su djelovali, redarstvenika koji su djelovali na bojišnice, u različitim područjima bojišnice. Nekako se stalno govorilo o tome da taj Đuro Župan vodi svoj nekakav samostalni i svoj voljni rat na tom području i da kud je god prošao sve brzo palo u ruke četnika. Od onih mjesta u zaleđu Zadra do Jesenice, Maslenice. I konačno najteži incident koji sam s njim bio povezan sa njim, to je povlačenje naših snaga sa obronka Velebita prema Obrovcu poslije jedne vrlo, vrlo uspješne akcije prema Obrovcu, gdje je poginulo dosta ljudi. Zatim likvidacija naših logora na Velebitu i navodno da je on sam fizički maltretirao zapovjednika starogradskog bataljona
gospodina Cesarca, čini mi se. Herod. Da. Tako da sam dobio utisak, ja sam i kasnije sa svojom inspekcijom tragao za tim čovjekom, je nestao i zaključio da se radi u vrlo mutnoj osobi, jer nije slučajno na 4-5 mjesta te bojišnice sve proizvesti sve negativne rezultate. Koliko znam, moja inspekcija ga nije uspjela pronaći, nestao je. Jedno vrijeme se, navodno da je bio ovdje u Zagrebu. I sad, moj pokušaj da saznam nešto više o njemu, govore da je u Njemačkoj, da je u Austriji i tako dalje. U istinu, ako se o nekakvim krivnjama može razgovarati na području u zaleđu Zadra, onda bi taj čovjek na prvom mjestu morao da bude saslušan i odgovarati za to što se dogodilo tamo gdje on bio. Nije slučajno da reći gdje god je bio, to je padalo veoma brzo sa žrtvama, hrvatskim žrtvama u ruke četnika. Taj najteži incident koji general Špegelj spominje, to je povlačenje naših snaga sa obronaka Velebita, je istovjetno sa povlačenjem županovih snaga sa svojih položaja koje su trebali braniti. Poslije jedne jako uspješne akcije na tom području izvedene od Starigradske brigade pod zapovjedništvom gospodina Cerovca, župan i njegova jedinica su dobili zadatak da zaposjednu i drže položaje na obroncima Velebita prema Obrovcu. Te položaje je Đuro Župan sa jedinicom napustio pod izgovorom da im nije osiguran adekvatan smještaj. Tom prilikom je došao u štab gospodina Cerovca, fizički ga napao, prijetio mu likvidacijom te naredio obustavu ove akcije. To je imalo za posljedicu da je ova akcija propala uz velike hrvatske žrtve. Mi smo posjetili gospodina Cerovca u Zagrebu i od njega smo tražili intervju, što je on energično odbio sa motivacijom da u sve ono što mu se je dogodilo tokom rata, on je sada lažno optužen i za izdaju, skupa sa gospodinom Cesarom i gospodinom Tomom Sedlom, u filmu o Bruni Bušiću koji su producirali Vice Vukojević i Božo Vukušić. Gospodin Cerovac je rekao da je to za njega imalo katastrofalne posljedice i da nema snage se suočiti sa novim takovim problemima koji bi sigurno uslijedili od strane Vice Vukojevića ako bi nam dao intervju i svjedočio istinu. Na našu telefonsku zamolbu iz Švedske da to verbalno potvrdi, to jest da potvrdi ovaj tekst, rekao je da se ne usuđuje o tome uopće razgovarati jer je siguran da mu je telefon osluškivan u režiji Vice Vukojevića. General Špegelj također spominje likvidaciju naših logora na Velebitu po Đuri Županu, pa smo ga zamolili da nam pojasni o čemu je tu riječ. Pa vidite, na vrh Velebita, odnosno na jednu velebitsku visoravan, starogradski bataljun je teškom mukom izvukao rezerve u streljivu, u hrani, u vodi, jer je jako teško komunicirati između Starograda i Paklenice i gore vrha Velebita. I to se, te rezerve su tamo u onim kamenim kućicama spremale za potrebe policije i hrvatske vojske koja je branila istočnu stranu Velebita prema Obrovcu. Poslije te slamanja, te napadne operacije koje su sami oni izveli inicijativno, ali veoma uspješno. On je navodno zapovjedao da se odmah povuče ta operacija napadna. A iza toga je došlo veoma, zapravo isto vrijeme došlo do uništavanja tih skladišta na Velebitu. Tako da su ona uništena i poslije toga su ponovno ona oživljena, ponovno su ona popunjena, ali i tada je svaki metak, svaka mina, svaki obrok hrane na tako visokoj, dalekoj, teško dostupnoj visoravni bio potreban. Zašto je do toga došlo? Možda bi i zapovjednici tog vrlo vrijednog i vrlo hrabrog bataljuna, starogradičkog bataljuna, mogli odgovoriti konkretnije,
Ali ovo je inspekcija, Hrvatska inspekcija Hrvatske vojske vrlo čvrsto i konkretno utvrdila, tako da tu nema sumnje, ali je činjenica da je to i to povezano sa tim čovjekom. Đuro Župan je napustio Zadar i svoju jedinicu u martu 1992. godine kad je otišao u Zagreb gdje je po našim informacijama postao zapovjednik u postrojbi za zaštitu predsjednika Tuđmana. Nakon nekog vremena naglo je napustio Hrvatsku i nastanio se u Austriji. Ako je ovo što general Špegel tvrdi istina, a nema razloga u to sumnjati, onda je vrlo interesantno pitanje kako je jedan takav čovjek mogao dobiti jednu ovako važnu i osjetljivu funkciju, a onda još više začuđuje da župan napušta taj položaj i odlazi u inozemstvo. Odgovor na to pitanje potražili smo od samog Đure Župana. U Zagreb sam došao po kontakti svojih pretpostavljenih, a prvi kontakt u Zagrebu sam obavio sa tada nadležnom osobom za sigurnost i obavještajne službe bio Josip Manolić. Mislim da se to tada zvalo šef, on je bio koordinator za zaštitu službi za zaštitu ustavnog poretka, odnosno SIS-a. Nakon razgovora sa njim, raspoređen sam za zamjenika zapovjednika antiterorističke jedinice, odnosno specijalne jedinice za zaštitu predsjednika Republike. Nakon toga, tromjesečnog rada u jedinici, kao zamjenik zapovjednika za zaštitu predsjednika Republike, unapređujem se u pomoćnika načelnika, takozvanog operativnog načelnika. A o razlozima napuštanja Zadra i jedinice te dolaska u Zagreb, župan kaže. Jednostavno, temeljem razvoja događaja na zadarskom bojištu, određeni politički konfrontacija i određenog uvjetovanja koje sam spomenuo u prethodnom dijelu razgovora, neoficijelnom, sam stupio u kontakt sa svojim nadležnima, obavio razgovore, nakon toga. Obratili smo se gospodinu Manoliću za objašnjenje kako je župan iz Zadra dospio na ovu dužnost. Đuro je ušao u osiguranje predsjednika po mome naređenju, to je sasvim točno. Ali kao čovjek koji je došao dosta iscrpljen sa bojišta, kome je trebalo u suštini jedan odmor, jedan oporavak i zbog toga je on tamo otišao. A za sve ove priče oko Barišća, ja o tome ništa nisam znao ni tada, niti sada, o kojima vi sada spominjete Đuru. Po kojoj liniji ste vi poznavali Đuru? Po nikakvoj liniji Đuro nije prije toga sarađivao. Đuro je imao tamo neke sukobe dolje na terenu koji su bili više manje sukobi neposredno ljudi koji su dolazili, koji su zajednički se borili tamo na bojišnici, koji su doživljavali određene nesporazume. I on je bio jedan od tih koji je bio u tom sukobu sa nekim tamo isto lokalnim svojim suborcima i zbog toga sam ja smatrao treba ga povući sa tog terena da ne pravi dalje, da ne dolazi dalje do sukoba, neka ovdje bude jedno kratko vrijeme. Ali nikakav zapovjednik on čini mi se nije bio. Da li je netko njega preporučio? E sad to ne znam, vjerovatno da nekoga je preporučio, inače ne bi do mene mogao ni doći. Jel? Kako komentirate činjenicu da je taj čovjek nakon svega toga bio odgovoran, postao šef predsjednikove osobne sigurnosti? E, ja vidite, to nisam znao. Ako je to tako, onda je to začuđujuće i ja to ne bi mogao komentirati. Mene ste sad iznenadili ovim pitanjem, ja uistinu ne znam to, ali da sam znao, ja bi predsjednika uvjerio u to da se taj čovjek sasluša, da se ga vidi što je on to radio tamo u tom području, a ne da bude nagrađen sa jednom takvom časnom dužnošću. Nisam siguran u to da je bilo kakvu funkciju vršio. A ako je vršio, onda znači da je on ipak u nekakvim vezama i ovdje u Zagrebu sa nekim moćnim ljudima. To nije dobro.
A na pitanje zašto je napustio jednu ovako važnu funkciju, a potom i Hrvatsku, Đuro Župan kaže: Zar je čudno, gospodo, zar je čudno da čovjek koji je izgubio kuću, koji je izgubio selo, koji je izgubio dosta toga, koji se je bezrezervno konfrontirao sa lokalnim vlastima na području Zadra, sa lokalnim političkim vlastima, zato što nisam postao instrument njihovog načina razmišljanja i vladanja, kao čovjek koji se direktno i beskompromisno suprotstavio tim ljudima, nakon toga otišao u Zagreb, u komu sam se također suprotstavio određenim kretanjima i insinuacijama, i jednostavno, kao i niz momaka koji su počeli ovaj rat, a pretpostavljam kao i ti, kao niz momaka koji su počeli ovaj rat, koji su u ovome ratu izgubili dosta svoje i koji se ne slažu sa današnjom koncepcijom stvaranja države. Nije jasno kome se je to župan suprotstavio, ako to nije bilo gospodinu Cerovcu i njegovim akcijama, jer u Zadru je, kako smo vidjeli, imao podršku lokalnih struktura. Šef policijske uprave Ivan Brzoja, Martin Dražina i Krapan su mu prijatelji. U Zagrebu su ga izvjesne strukture, očito moćne strukture, progurale na čak tako važnu i osjetljivu funkciju. Onda se postavlja pitanje koje su to strukture koje je on konfrontirao i radi kojih je napustio Hrvatsku i koji koncept Hrvatske države je on zagovarao. Ali vratimo se opet na događaje u Zagrebu i pokop Mire Barišića. Miro je pokopan na Miroševcu pod krivim imenom, pod izlikom da bi njegova smrt demoralizirala Hrvatsku. Tisuće vrsnih mladih Hrvata dali su živote u ovom ratu. Nitko nije pokopan pod krivim imenom, ničija smrt nije demoralizirala Hrvatsku. Naprotiv, njihova žrtva je bila ponos i nadahnuće hrvatskom narodu da ustraje do kraja u borbi za slobodnu Hrvatsku. Prava istina o pogibi Mire Barišića mogla je štetiti samo onima koji su ga poslali u smrt. A ti isti ljudi koji su ga odveli, koji su ga zapravo prisilili u ovu akciju koja nije bila ništa drugo nego klopka u kojoj je Miro trebao poginuti, danas ovako govore o Miri i toj akciji. Pa mislim da je previše riskirano sad, da se u jednu takvu akciju ide Miro osobno, da je to greška bila. Da on nije smio ići uopće u akciju, njega je trebalo čuvati kao jedan dragulj. Po meni osobno, iako sada, po meni osobno, ta akcija je bila marginalna s obzirom na značenje pokojnog Mire Barišića. Miru Barišića je daleko više trebalo čuvat za jedna druga vremena koja su dolazila. Sam Miro Barišić je bio veliki autoritet i njegov stav, njegove riječi, njegov govor u ophođenju prema nama doživljavali smo sa jednim velikim, velikim poštovanjem. Sama njegova smrt se odrazila kao jedan veliki šok na sve nas. Tako da nam je nakon tog događaja bilo jako teško se naviknuti na to da ga više nema. Pa smo u svezi s tim i krili datum njegove smrti. Kad me to pitate sada, ponovo proživljavam taj trenutak kad sam gledao svog velikog prijatelja koji je bio meni strahovito veliki autoritet i bi izgledao besmrtan. Kad sam ga vidio u tom trenutku, shvatio sam da je to on, međutim, jednostavno strahovit šok za mene. Ja sam Đuri Županu dao informaciju o pogibi Mira Barišića. Vjerujte, to je bio jedan od najdirljivijih trenutaka koje sam uopće doživio u životu. Jer kao što sam se ja divio i kao što su se diljem Hrvatske ljudi divili i nadali se Miru Barišiću, isto tako
a vjerujte i više, jer Đuro Župan je jedan izuzetan borac. Vjerojatno više je on želio i osjećao mira nego iko od nas drugih. I to je katastrofalan je to trenutak bio, vjerujte. S obzirom na ono što smo već čuli u vezi Mirinog autoriteta i njihovog odnosa prema njemu, ove izjave nisu ništa drugo doli krajnji cinizam i pokušaj prikrivanja prave istine. Postoje svjedočanstva da su Lekić i ovi isti ljudi poslije Mirine smrti o njemu kao vojniku govorili sa omalovažavanjem. A nisu se, vidite, nisu se brinuli puno o pogrebu, ja ću to naglasiti uvijek. Nisu se brinuli kada, što, na kojem čak su ga pomalo i omalovažili kao vojnika i tako dalje, i tako dalje. I na kraju, Marinko Klapan daje svoju ocjenu o slučaju Miro Barišić. Ocjena koja je sigurno interpretacija onoga što mu je neko sugerirao, jer on osobno ove informacije nije mogao imati. Interesantna je činjenica da on ovdje kao odgovorne u prvom redu spominje ministra tada obrane Martina Špegelja i predsjednika Tuđmana, a ne Šuška, Vukojevića i Perkovića, koji su direktno odgovorni za ono što se je dogodilo. Dakle, ovamo ga je uputio, direktno ga je uputio Martin Špegelj. Čovjek o kojem ja sve najljepše mislim. Međutim, nije samo Martin Špegelj, jer Miro je previše je Miro u tom trenutku bio važan za hrvatski narod da bi samo jedna osoba odlučivala o tome je li Miro može ići ili ne može. Naime, tvrdim da je hrvatski vrh na čelu sa predsjednikom, ministrom obrane, suodgovoran za Mirov odlazak ovamo. A isto tako mislim da njima tog trenutka Miro nije odgovarao. Nije odgovarao kao osoba koja je u svijetu kotirala kao međunarodni terorista, a Hrvatska na čelu sa tim ljudima propagirala tu neku mirnu politiku, bezratnu, to se ne bi moglo reći za Martina Špegelja, međutim ipak je on bio tu u toj vlasti koja je ipak sprovodila takvu politiku. Mislim da ga nisu smjeli, da su oni pogriješili i da su suodgovorni u toj mjeri što je Mira trebalo koristiti, po mom mišljenju, na puno kvalitetniji način. Ne bi se usudio kazati je li namjerno ili ne, ali bojim se da je Miro od hrvatske vlasti na neki način žrtvovan. Poslije pogreba Miro je jedno vrijeme pao u zaborav. S obzirom kako je doveden i poslan na bojišnicu, a potom pokopan, nitko osim inicirani nije mogao ni znati da je Miro došao u Hrvatsku. Njegova supruga i svi ostali šutjeli su o njegovoj sudbini i možda bi slučaj Barišić pao u zaborav da 12. lipnja 1992. godine ministar tada obrane Gojko Šušak nije u Globusu izašao sa intervjuom o Mirinoj smrti i o njegovoj sudbini. Zašto je Gojko Šušak našao za oportuno da baš tada izađe sa ovim intervjuom, teško je odgovoriti, ali je neshvatljivo zašto se je poslužio sa toliko flagrantnih neistina, iako je vrlo dobro znao što se je dogodilo, jer ga je on osobno poslao u akciju, jer je Josip Perković na njegov i Vukojevićev nalog sve organizirao i konačno zato jer je imao Lekićev i Drvišev pismeni izvještaj, a sigurno i usmeni, o tome što se je i kako dogodilo. Šuškov članak ili intervju u Globusu ne sadrži ni jednu jedinu istinu osim da je Miro poginuo. Ali od svih najspektakularnija neistina je ona kad Šušak opisuje kako je Miro poginuo. On bez objašnjenja zašto kaže da su četnički položaji pojačani sa još 10 ljudi. Šušak kaže da kad je grupa shvatila da ih četnici čekaju, da su se mogli povući da se nije dogodila jedna nepredviđena stvar koju on ovako opisuje. Jedan vojnik Jugoslavenske narodne armije otišao je malo podalje da obavi nuždu. U tom trenutku je naišao momak iz Mirove grupe i iznenađen počeo pucati. Ubio ga je. No, u toj pucnjavi ranjen je Miro Barišić u koljeno. Njegov prijatelj stavio ga je na leđa i počeli su se povlačiti.
No tada su već bili upozoreni ostali četnici vojnici. Jedan metak pogodio je u leđa Miru Baržića, koji je umirući svojima naredio da se bez njega povuku. Ipak dvojica momaka ostala su sa njim. Kad je izdahnuo, počeli su se povlačiti, ali nisu mogli nositi njegovo tijelo. Tijelo Mire Baršića ostalo je na neprijateljskom teritoriju, ali očito je da neprijatelj nije znao o kome se radi. 5 dana grupa Mire Baršića pokušavala izvući tijelo. Uspjeli su. Prenešeno je u Zadar gdje je obavljena obdukcija, a na pitanje novinara da li je sudjelovao u identifikaciji, kaže: naravno, stigli su otac i brat i supruga. Osobno nisam tome prisustvovao. Na pitanje novinara da li su do njega doprle ljute priče da je država smislila smrt Mire Baršića, odgovara: kamo sreće da su istinite, nažalost previše je svjedoka, ako hoćete možete sa njima popričati kad se vrate sa fronte, tu je i obitelj i svi dokumenti. Ovo dakle nisu samo neistine, ovo je smišljena, loše sročena opstrukcija istine. Šušak spominje Mirinog oca kao svjedoka u identifikaciji, iako Mirin otac tada više nije bio među živima. Na kraju članka Šušak kaže da je on pozvao Miru u domovinu, znači i sve je učinjeno po njegovom nalogu. Iza toga je on otišao zajedno sa Gorbanom Šuškom na ručak, to je bilo dopodne, negdje oko 1 sat su otišli. I poznato je da sam ja krajem srpnja došao u raskorak sa predsjednikom Tuđmanom u vezi sa koncepcijom obrane i da sam napustio Hrvatsku 1,5 dana. Nakon 1,5 dana sam se ponovno vratio i uključio se u borbu kao glavni inspektor Hrvatske vojske. Nešto kasnije, više ne znam od koga, obaviješten da je on poginuo. Ni taj ko me obavještavao, potpuno nepoznat čovjek, nije mogao reći nikakve detalje, samo da je saznao da je on poginuo. No tada je puno ljudi ginulo svakog dana, stotine. I ja mi je samo čudilo to da je on se našao i, kako ovaj reče, poginuo negdje na jugu. To znači negdje iznad Zadra. A ja znam da je on bio po dogovoru sa mnom i sa još mojim pomoćnicima dogovora da bude jedan od učitelja izobrazbe kadrova za Hrvatsku vojsku i za obranu Hrvatske u cjelini. A što mislite o važnosti akcije u kojoj je Miro sudjelovao? Ja sad, pošto ne znam akciju u cjelini, niti u prilike u kojima je on poginuo, teško je reći o njezinoj važnosti. Mogu reći da imam velike kritičke primjedbi na akcije koje su izvedene u svibnju, lipnju i srpnju 1991. godine, koje nisu značile ništa ozbiljnije u pogledu obrane Republike Hrvatske. Više su one iritirale nego što su imale nekog dobrog učinka. Više su one dekuražirale same naše aktiviste u prostoru nego što su učinile jačanju borbenog morala, motiva, odlučnosti, stvaranju discipline i tako dalje. Ja mogu reći da takve sitne mikroakcije izvedene recimo u Tenju i Mirkovcima, u Borovom selu i tako dalje, bile su kontraproduktivne. Nisam ih odobravao, nisam ih planirao, niti odobravao. Čini se da je i ta akcija bila mikro značaja i na nekom mikroprostoru i da ona nije trebala biti izvedena. Ta dakle akcija u koju, kako oni kažu, Miro nikako nije trebao otići. Po našim informacijama su baš Lekić i Drviš prisilili cijelu grupu da ide u tu akciju. Zrinko Šarić je ovako opisao Mirino ponašanje na putu u akciju. Ali tad je bio, što ja znam, malo kod je predosjećaj, bio je kod nervoza, nije ga bilo briga za ništa, sve je prepustio. Šta ja znam, uopće nezainteresirano je djelova. Pa ne bi se rekao da je bio bezvoljan. Ali s obzirom na njegove izjave prije akcije, može se reći da je Miro bio protiv te akcije. Da on nije planirao tu akciju, da se nije uklapalo u neke stvari. Dok su neki namjerno forsirali tu akciju, da se mora ići tu. Možda jedino to. Daljnim istraživanjem došli smo do sljedeće informacije.
odluka za akciju u kojoj je Miro stradao došla je od Lekića i Derviša. Miro je bio protiv te akcije koja nije imala nikakvog vojnog ili strateškog značaja u pustoši između Vrane i Miranja. Ja nisam znao, ja sam poslije saznao sam da je bila sekretarica i poslije sam saznao da je jedan momak zapravo bio veza na toj sekretarici. Sa s kim su oni uspostavili vezu, kako su koordinirali sve to skupa, ja zaista vam o tome ne znam ništa reći. A što je bila uloga Norca između vas i grupe? Uloga je bila da nam dojavi što se događa na terenu sa grupom. To je uloga bila. A od Norca zaista nismo ništa saznali u svezi s grupom. Tko je imenovao Norca? Pročelnik za obranu HDP-u, gospodin Lekić. Akcija je bila vođena. Zapravo njihove akcije su bile vođene izvan moga znanja. Ja zaista za njih nisam znao ni gdje su ni što su. Dogovor je bio sa gospodinom Lekićem da se nađemo jedne nedjelje, da se nađemo u Zadru, da se vidimo i da vidimo što je s grupom. Gospodin Lekić nije došao na taj sastanak, tako da sam se ja vratio iz Zadra. I na kraju jedna napomena. Ono što je bio razlog i što nas je ponukalo da pokušamo rasvijetliti okolnosti oko pogibije Mire Barišića, bila je informacija dobivena od Mirinog advokata u Švedskoj, Kjell Ove Anderssona. Poslije intervjua koji smo sa njim napravili u vezi njegovog rada za Miru dok je ovaj bio u zatvoru u Švedskoj, pitao nas je da li nam je poznato kako je Miro poginuo. Odgovorili smo da se to dogodilo u akciji protiv pobunjenih Srba. Tada je on rekao da je od švedske tajne policije dobio informaciju da je Miro ubijen u toj akciji od jednog člana grupe iz neposredne blizine, a da su ostali članovi prisiljeni na šutnju. Informacija je zvučila toliko nevjerovatno da tada nismo našli za vrijedno da je zabilježimo u kameru. No poslije izvjesnog razmišljanja došli smo do zaključka da ipak ima vrlo čudnih okolnosti vezani za njegovu pogibiju na koje treba dati odgovor. Zato smo nazvali advokata Anderssona i zamolili ga da ponovi to što je prije rekao. Först ville de ju att han skulle utbilda folk, va? Så militär och så vidare. Men det ville han ju inte mer, utan han ville då bli ledare för en grupp, som en kommandogrupp, och det blev han också. Va? Och med den kommandogruppen så gjorde han olika räder in på serbiskt område och var väldigt framgångsrik. Och sen efter att man hade återvänt från en av de här räderna så hade det nästlats en person in i gruppen som då skjuter ner Baršić, Miro. Och sen var det andra då som såg det här, de hotades då av den här personen, att de säger någonting som skulle... Ja, de ungefär går samma öde till mötes. Och sen efter någon tid så hittar man de här personerna dödade. Det var jag minns att jag sa till dig, va? Bez obzira da li je ovo istina ili postoji neka druga istina, i svega što smo do sada čuli, jasno je da je Miro poslan u ovu akciju iz koje se nije smio vratiti živ. Tijelo koje je u kolovozu 1991. godine tajno i pod krivim imenom pokopano na Miroševcu, ekshumirano je u lipnju 1992. godine, kada je lijes odlemljen, ali ni tada nije oficijelno potvrđen identitet tijela. Jedina potvrda identiteta su opet izjave Lekića, Drviša i Pašalića. Tijelo je tada, uz učestvovanje skoro sviju koji su ga u ovu akciju odveli, svečano pokopano sa svim državnim počastima u grobnicu na Mirogoju, sada pod pravim imenom Miro Barišić.
dokle god se do kraja ne rasvijetli tajna pogibije Mire Barešića i odgovorni za smrt jednog od najvatrenijih zagovornika Slobodne Hrvatske ne pozovu na odgovornost, ovaj grob će upirati prst optužbe u sam vrh hrvatske vlasti i sviju koji su sa njim u ovoj akciji učestvovali.